Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dari prijatelji, u nekoliko podcasta pokušali smo nekako ući u, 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 dublje u, u razloge ovakve jedne situacije u svijetu od ne znam krize rata u ukrajini inflacije gospodarske krize pa do raznih afera koje se događaju tu kod nas koje onako iz dana u danas bombardiraju pa to, to je jedno strašno iseljavanje hrvata iz hrvatske dakle što je to što se događa u toj podlozi pa da navodi ljude na, na takvo na tako ponašanje Uh, pa sam ja tako u ovaj naš današnji podcast pozvao čovjeka uh, koji eto, će nam pomoći da uđemo malo dublje u tu jednu možda transcendentni prostor da vidimo što se krije u podlozi takvih ljudskih ponašanja, odluka koje ljudi donose u određenim trenutcima koje onda rezultiraju takvim stvarima. Sa nama u studiju je Rajko Bundalo, pjesnik, glumac, pisac, prevoditelj. Gospodine Bundalo, dobar dan, dobrodošli. Bogu hvala. O, pa evo, počeli smo tu ovako malo razgovor, pa ste, pa ste uz putu spomenuli, to mi se baš čini izgodno za početak ovog razgovora, znakovi vremena. Kako biste opisali, koji su to znakovi? vremena? često se u, u svetom pismu govori o znakovima vremena koje, koje treba znati, raspoznavati. Pa to Isus kaže, znate raspoznavati ono kad puhne vjetar, kada okrene ovako kako će vrijeme biti, a znakove vremena ne prepoznajete što se događa na ovom duhovnom planu kad čovjek ide u propast kad čovjek ide u dobro tako da mi nosimo tu, tu jednu jednu oblačnu masu nezadovoljstva nesigurnosti nemira nevjere ne znam čega sve ne unutra zbombardirani smo s unutrašnje strane mislim da su svi ljudi danas pod stresom i natjerani u nekakvu trku samospašavanja ili traženja nekakvog svoga spasitelja ili utočišta bilo gdje da nešto promijeni se ili u krajnjoj liniji ima ogroman broj ljudi koji traže izlaz u samoubojstvu i masovni je porast, masovni porast samoubojstava, baš u zadnje vrijeme jako puno i ono što zamješljujem kod nas u Velikoj Gorici tamo, pa nikad po stablima toliko osmrtnica nije bilo kao sada. To doslovce slovce kod da nema mjesta više na pločama stati onog baš smrt hoda gradom, ne našim, nego svugdje. I smrt hoda svijetom. To je jedno tako radikalno vrijeme da se ne može na racionalnoj razini shvatiti, nego isključivo na duhovnoj razini. Jer čovjek je biće nadahnuća. Ti kad dođeš na večer gladan od nekuda, pa nije ti do večera, ali samo da prigrizeš nešto, otvoriš frižider, i gledaš što bi jeo. I sve stoji tamo, sve je dobro, ali ne znaš što bi jeo. Dok ti neko ne kaže, a da onaj sir uzmeš tamo, e vidi što je dobro. Treba ti nadahnuće. Ili tvoje osobno, ili nek sa strane. Čovjek je biće nadahnuće. On je jedino biće među stvorovima koje živi u dva svijeta. U svijetu duhova, njegova nevidljiva duša živi u nevidljivom svijetu svojih nadahnitelja, odnosno duhova, i njegova vidljiva stvarnost živi u vidljivom materijalnom svijetu ovoga e, prostora i vremena gdje se mi nalazimo na početku svoga života nakon prve smrti, a sad treba doći i druga. Najprije smo bili vodeno biće, pa kad je pukao vodanje utrobi majke, razlila se voda, s vrizkom smo izišli vani jer smo imali osjećaj da je sve gotovo, propao je onaj vodeni svijet. Sad smo u zračnom svijetu koji je nešto finiji od one vode tamo, i isto sad na jedan put je vrhunac ove trudnoće, imaš osjećaj da propade sve i ne znaš što će s tobom biti. nekako ljudski život kad se približava grobu, opet na novo je onaj vrisak kao kod poroda, međutim kao što nakon izlaska iz vode nismo nestali, nego smo ušli u jednu drugu dimenziju života, zračnog života, ovdašnje slobodne volje, gdje je ovdje samo, samo, za to vrijeme postoji. Da čovjek isproba dobro, zlo, dobro, zlo, dobro, zlo, stotinu tisuću puta, 50, 90 godina, pa da donese se svoju konačnu, definitivnu odluku kojoj vrsti nadahnuća, odnosno kojem duhu, odnosno kojem životnom putu pripada. Blagoslovu ili prokledstvu, životu ili smrti. Čime će se služiti? Nekim ljudima je smrt dobitak, jer kad pobiju puno ljudi opljačkaju im blaga ubiju nekoga pa mot mu ženu ili kćer ili ovako je li? a nekim ljudima postoji taj moralni zakon da čuvaju dostojanstvo svoje ljudske e, naravi i da čuvaju dostojanstvo čovjeka uopće ja sam tu došao do, do jednog stava to je došlo nije slučajno ništa je li jedan put mi je to bilo 2009. godine, deset minuta poslije ponoći, kad je bila nova godina. Bio sam u molitvi i tako molio sam da Bog spasim i djecu koja su otišla tamo. Jer što je nova godina? Sekunda prije, sekunda poslije, ništa se nije promijenilo. Osim kad je lupio sad, u taj trenutak sav svijet poludio, bankrotirao, trošeći, skočio u koje kakve grijehe, Ovog, izmučio se i na kraju odplaća i, odplaća i kredite ili sramoti se što si napravio ili si uvrijedio nekog pretvorio u prijatelja. Ništa se nije dogodilo. Sekunda jedna odlučila je samo zato što je rečeno da je to nova godina. Jel? I to sam išao moliti i onda mi je došla riječ, jedna nježna riječ, onako baš majčinskoga srca, po tome znam da je to eh, presvjeta Bogrodica, Blažena Djevica Marija, jer ona tim majčinskim glasom govori zapravo našim glasom ili glasom naše majke ili nježnim ženskim glasom e, koji se ne čuje, to je nečujni govor unutra. Je. Kaže, ne dajte ni jednu dušu Sotoni, makar se koja njemu sama htjela predati. Zaista ne znaju što čine, velika je bijeda njihova. I to je me potaklo da razmišljam i da donesem jednu svoju definitivnu odluku. Ne dam svoju ljudsku narav sotoni, to jest neprijatelju, to jest upropastitelju, to je uh, ocu laži, ubojici ljudi od početka, to jest začetniku svakoga zla. Ne dam svoju ljudsku narav, ne dam ni u sebi, niti u ikome na svijetu. I tu sam zapravo dobio to jedno um, potpuno, totalno ovoga, čovjekoljublje, da je meni svaki čovjek vrijedan koliko vrijedim i ja, ako ne i više jer ja kao osoba moram se realizirati u društvu iz društva sam nastao iz društva oca i majke i to iz društva ljubavi zagrljaja poljubaca šaptanja dogovora za zajednički život tu sam nastao to je ambijent izvor moga života ali takav mora biti i ovoga, tijek moga života takav mora biti ambijent gdje god se nađem na ovome svijetu bez čovjeka nisam čovjek koliko je ljudi u mom srcu toliko je čovječnosti u meni i to mi je dalo veliko olakšanje da me ni jedna e, zloća nečija ili slabost nečija nije razorila, nego sam imao razumijevanja, nije lako biti čovjek. Radije ću pretrpjeti sve, ne bili izišao i hvala Bogu, puno ljudi koji su bili u opakom stanju, gdje su izgledalo da će ili izvršiti samoubojstvo, a ne možeš ubiti sebe prije nego što ubiješ sve ostale, jer ne može ostati neko živ na svijetu i na taj način se proizvode delikventi. Kad ti gurneš dijete, odvojiš ga od ljubavi, svi ga progone, svi ga e, kažnjavaju, e pa čekaj, ovaj život nema smisla, idem se ubiti, ali prije mene mora ostati, e, ne, ne smije ostati niko na svijetu. I doslovce ljudi koji stišću djecu koja su se izgubila, proizvode buduće takozvane delikvente, a zapravo velike nesretnike samo malo ljubavi i strpljenja i taj čovjek postaje najbolji čovjek na svijetu. Kad doživi da u čovjeku ljublju i u nečijem srcu nađe smisao svoga života. Jer iz te perspektive onda gledam sve ostalo. Ne dam ni jednu dušu, ni jednu, ni jedan narod, ni, e, ni jedan kraj svijeta, bez obzira tko su oni, koje boje kože, koje su rase, koje su e, vjeroispovijesti. Sve religije u početku imaju taj početni dio dobar. To je zapravo bogotražiteljstvo, odnosno tražiteljstvo smisla i života. Riječ sama Bog, znači, tako smo mi rekli po sanskrti jeziku, da to znači puna posuda, dakle onaj koji ima sve što tebi za život treba. Evo i na taj način sam kroz čovjekoljublje, sam mogao proći i kroz strahote ovog prethodnoga rata, ali mogu smirano gledati sa velikom ljubavlju Boga oca prema svakom stvorenome čovjeku i prema svakom stvorenju. On nije stvorio ništa da bude uništeno. On je ljudima dao raj, a ljudi su svojom svojeglavošću raj zemaljski pretvorili u predvorje pakla. E, jesu li jedan od tih znakova ovog našeg vremena i ove situacije koje sam nabrojao u uvodu, dakle, ovaj rat u Ukrajini koji ne, nije na vidiku njegov završetak, nego čini se da će se i jedna i druga strana ulažu još veće snage, ne bi bili... Oni su samo jedan dio Scenarija propasti koji se odvija i koji je planiran davno prije, već u, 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 ovoga, u prvom Sotonskom nadahnuću kojemu je podržao Eva, kad je Sotona rekao, ma zna Bog da ste vi, nećete sagriješiti ako okusite plod sa stabla dobra i zla s time da ta stablo dobra i zla za mene to je to stablo savjesti. Jer tu imamo izravni Boži glas u nama, to nije evo, sastavni dio ljudske naravi. Zato savjest ne možeš protjerati. Ona te cijeli život progoni, ti je guraš, ubijaš među drugima, ali je ne možeš istirati. Jer kao što je nebo na tobom, tobom i moralni zakon evo, koji nije čovjek stvorio, savjest stoji i znaš točno što si napravio. Točno znaš što je dobro, što nije dobro. Ali, tako da, evo, u tim okolnostima, tako će, tu je počelo. Samo vi sagriješite, pa ćete vidjeti kako ćete biti. Vi ćete odlučivati što je dobro, što je zlo. Danas se upravo ta prva rečenica koju je Eva čula odvija na čitavom svijetu. Da su ljudi odbacili zakon života, jer Božje zapovjedi nisu diktatura nekakva, nego su to očinski savjeti. Jedan svećenik mi je rekao, u ovom hebrejskom jeziku postoje dvije vrste zapovjednog načina. Jedan se piše s točkom kad ga mi prevodimo, a drugi sa uskličnikom. Ono s uskličnikom je ovoga naredba, a ovo s točkom je savjet. Kaže i pogledaj, deset Boži zapovjedi su sa točkom. To su očinski savjeti našeg stvoritelja, to je zakon života. Ako iziđeš iz toga zakona, neminovno ćeš propasti. Jer ti ne postojiš izvan toga. Kao što voda izvan H2O ne postoji, kad to razvojiš, nema više vode. A što su onda naredbe koji su sa uskličnikom? Pa <laughs> ne, ali sve su one tamo... Božja proštva nisu kao Nostradamusova. Gdje on govori, bit će to i to. I uvijek je zlo što, što govori. To su magijska proroštva, to su demonska proroštva, gdje zapravo ti vidovnjaci očituju uh, plan, sotonski plan na uništenje ljudskog roda. I drže ljude u strahu, jer strah od Boga ne dolazi zato što je Bog ljubav. Niko se ljubavi ne boji. Uh, ali uh, kakvi su Boži savjeti? Evo na samom početku Biblije, tamo kad govori, gdje je to ponovljeno u ponovljenom zakonu ili negdje tamo u onim prvim biblijskim knjigama, Predate danas, uzim, da uzimam danas za svjedoka nebo i zemlju, da predate danas stavljam uh, uh, blagoslov i prokletstvo, život i smrt. Za čim hoćeš, pruži ruku svoju. Znači da, daje ti sve skup, to. Ako budeš slušao ove zapovjedi koji su zakoni života, onda ćeš imati obilje života i živjeti sa mnom vješno. A ne budeš li slučaju, slušao za cijelo ćeš propast. Jer propast ne dolazi od Boga. Iako se to ne okreće, ono kad mi počnemo propadati na krivome putu, je to Bog je kriv. A nije kriv. jer ti Bog rekao da izabereš tu ženu koja će te upropastiti ili to kompanjona koji će te dovesti u, u krizu nekako? Nije. Ti si to odlučio. Najveća, najveći dar što smo ga dobili je slobodna volja ali je i najveća opasnost jer po slobodnoj volji ako krivo izaberemo možemo i nastradati tako da bog nikoga pa ni on onaj koji ima nekakav roštilj tamo pa sad veseli se daj lovi ovoga idemo ga sad malo peći tamo ne ne i to kad sam htio jedanput baš proniknuti u te tajne jer ne možeš ako ne tražiš ne možete biti jasno. Ja sam se jedanput zapisao, zapitao, Bože, ma zašto si nas stvorio? Zašto si nas stvorio kao najslabija bića na svijetu? Nema slabijega bića od čovjeka. Ja vani gledam, minus 26 je bilo 86. godine, kad sam to razmišljao, umirali neki ljudi od hladnoće oko Varaždina tamo, ja stojim u zagrijanoj sobi i tresem se jer je minus 26. A vrabac tamo na snijegu, nema čizme, nema šubaru, nema šal, pjeva, nije se smrznuo. A onakve nogice nije se smrznuo. A ja ne mogu kod radijatora stajati kako mi je hladno. Pa ne znam, vidim kako pile iziđe iz jajeta, čim prokljuca ono odmah, ode, prevrne neki kamenčić i nađe nešto sebi zajesti. Tele ispadne iz krave, digne se, točno zna naći si su, od svoje matere i, i, i već jede. A dijete? 15 godina treba proći da ono samo sebi zna napraviti nekakav zalogaj ili donijeti nešto za svoj život. Najslabiji smo od svih stvoroba, pa zašto si nas ti ovako slabe? I onda mi je došlo rasvjetljenje uvijek u prispodoma Bog govori, pa ću ja to onda prenijeti jer sam tako i ja shvatio. Bog je u sebi čista ljubav. On je zajedništvo tri božanskih osoba, a jedan Bog. On je Bog ljubavi. Bez zajedništva, bez drugog, trećeg, nema ljubavi. I shvatio sam ovako, dakle, sve što Bog, Otac, Stvoritelj, stvara, stvara da dadne svome sinu. A sin u zahvalnosti sve što mu je otac dao ide to popraviti i dodati nešto od svoje dobrote da to vrati ocu na dar kao zahvalnost. Ali nije to ona posesivna ljubav. Ja sam ti sine napravio, izvoli to uzeti. Nego on dadne nježnosti, to je s duhu svetom, daj ponudi sinu ako on to hoće, pa ako hoće sin on će uzeti. A sin isto tako nježno, daj duše sveti odnesi tamo ovoga ocu ovo, ako mu se svidi neka uzme. Dakle, Bog je u sebi sama nježnost i dobrota. Taj Bog, biblijski Bog, Svetotrojstvo trojstvo, tri božanskih osoba, koje su o, o, ga, međusobno služe u toj ljubavi, on je stvorio sav univerzum, sve stvorove i svi stvorovi postoji od njegove, postoje od njegove dobre volje. Ali on htio da i njegov univerzum svih stvorova bude univerzum ljubavi na sliku i priliku presvetoga trojstva. Evo. I zato, e, e, zato je on sebe utjelovio u najslabijeg stvora da ona mala bebica svojom rukom dadne blagoslov jakim stvorovima. E tu se se to pobunio. Nema šanse da ja se tome poklonim, tom crviću u pelenama tamo. Ne, ja sam jedan od najstarijih stvorova. Ja sam gledao kako je svemir nastajao, jeli? I ja da se nj... ne dolazi u obzir. U čemu je njegov grijeh? Zato što nije pristao ukorijeniti u, u, u se u, u, u svemir ljubavi. I on je samog sebe izopćio. Evo, tu je vrijednost čovjeka. Upravo, dakle, ne, nećete vi živjeti kao robovi zato što sam ja sve moguć, pa vam dajem i vi sad mene slavite, a ja nekakav veliki kralj. Ne. Nego ću vam doći iz najslabijega da kao što ja vas ljubim i vi naj, najjači klanjati se i služite najslabijemu. Eh. A što je sa... Beri, molite grijanje nam malo smanje. Što je sa tim našim svemirom ljubavi? Evo, neki dan je osam milijardi ti stanovnik na svijetu se rodio. Da. Ali kad vidimo ta civilizacija koja napreduje, koja je u zadnjih 50 ili 100 godina, dinamika razvoja sve brže i brže, ubrzava taj rast. Postajemo sve bolje organizirani, da, ali drugoj, tehnološki snažni. A po drugoj statistici ali, sve manje nas ima. Evo, pa li kao pogledamo, tu smo kao da smo na rubu nekakvog samouništenja, ne? ne? Što se događa? Pa onaj koji ravna brojem riba u moru, koji ravna brojem ptica, insekata u svemiru. Pa kad si vidio da je nešto prepravilo sve i da drvo drvo glođe jer nema mjesta na svijetu? Pa postoji i mudrost jedna koja je to tako savršeno uskladila da niko nikom ne smeta, da su svi u zajedništvu i da je veselje svakom kad nešto novo. Svaki novi cvijet je veselje za cijelu livadu. I neće se oni gložiti. Ali ovo spada u sotonska nadahnuća. Stvara strah od broja ljudi na svijetu. Zašto? Da bi se opravdala depopulacija čovječanstva. To je jedna od metoda uništenja čovječanstva. I mi se nalazimo u tijeku te završne faze kad je konačno nakon svih iskustava dobra i zla, kroz tisućljeća do sada sazrelo čovječanstvo svojim iskustvom, svojim pamjećenjem povijesnim da razlučuje što je dobro a što zlo. I u ovom trenutku na samoj završnici e, Sotona sa svojim demonima je dobio priliku da i on napravi svoje dijelo, jer nema slobodne volje ako nemaš mogućnosti izbora. Tako je Sotona dobio dopuštenje i važnu ulogu da iskuša ljude, da ljudi sami odluče hoće li biti s Bogom ili neće. Eto. I e, naravno, njemu je malo vremena ostalo, po tom se vidi jer je nervozan, hoće što prije smanjiti, ne smanjiti broj ljudi na svijetu, nego uništiti cijelo čovječanstvo. Njegov zato je on mrzitelj, jer je zamrzio ljubav, zamrzio ljubav Božju koja se utjelovila u čovjeka, jer samo čovjek ima ljubav, nema ni jedno biće, ima pas, uh, instinkt nekakav, on je tebi vjeran dok ima što jesti, je li? On je umiljati ili svaka druga životinja ili uh, biljke, ne traže od tebe ništa, je li? Ali samo čovjek ljubi i samo čovjek stvara kao Bog jedno stvorenje ne stvara. Mi smo na sliku i priliku Božju po tome što je mudrost Božja u nama. To nemaju ostali stvorovi i što je ljubav Božja u nama. Mudrost Božja je riječ Božja ili ti logos grčki ili ti krist pomazanik Božji koji... O, o, da. U Bibliji se u nekim dijelovima najavlju kada se govori taj neka posljednja vremena, se kaže da će Bog dozvoliti tim demonskim silama da jedno kraće vrijeme budu dominantne, da uspiju postaviti. Je, to je na završetku poganske povijesti odnosno ispita čovječanstva gdje će se svako odlučivati na koju će stranu. Je li, je li, Jer sad kad gledamo to je sad što vrijeme. se događa kao da se nešto tako? Je, to je to vrijeme, ima vrijeme zla. Čak imaš onaj kako se zove, propovjedniku u Bibliji tamo ima vrijeme dobro, vrijeme zla, vrijeme sađenja, kad se ne sadi, vrijeme rata, vrijeme mira, tako sve ima svoje vrijeme i svaka stvar pod nebom svoje doba, nekako tako kaže. Je li? E, sad je to vrijeme. Dakle, došla je vijest i svjedočanstvo kroz more svetaca Božjih čudotvoraca, koji su o, o, ono, doslovce poznati na čitavome svijetu, za njih se čuje, o njihovim čudima se govori njihovo se čudo može iskusiti na vlastitom životu je. i sad je sazrelo vrijeme dakle nema više potrebe da predugo to traje ovo je vrijeme završnice izbora i e, ni ljudski sud ne zasjeda prije nego što se zločin napravi, zato i Boži sud ne zasjeda prije nego što određeni stvorovi ne naprave svoj zločin da bi po svojim dijelima mogli biti suđeni anđeli i ljudi. E mi se nalazimo u tom području sada. Ne. I ne samo to nego su očiti znaci smrti, ono što u otkrivenju tamo stoji, oni jahači, ne znam, jahač na bijelcu, to je zapravo krist koji je on pobjednik ode i dalje pobježuje. dakle on je viđen je tu i on i dalje kroz povijest bez obzira ka što ga iskorjenjuju 2000 godina ga nisu uspjeli iskorijeniti on i dalje pobjeđuje onda jahaš na riđanju, riđanu na njemu, na njemu bijaše dopušteno da digne mir sa zemlje da se ljudi ubijaju međusobno to je ovaj duh svađe duh razmirica, ogovaranja, jer to je taj duh koji djeluje za toga. Onda jahač na vrancu, onaj koji je jahao, na njemu držao je vagu, u svojoj ruci čuh, čuh nešto kao glas što dolazi ispod četiri bića i najavljuje mjera pšenice za denar, tri mjere ječma za denar, a ulju i vinu ne nanesi štetu. To je taj trgovački duh. Znači, to je ta, opijenost ekonomijom, gospodarstvom u svijetu, koje e, djeluje e, na zločinački način, dakle ne hrani čovječanstvo, nego manipulira, ucjenjuje, bankrotira određene svoje konkurente, raste do neba nagomilano blago, vrijednost novca ne vrijedi ništa, a čovjek je pretvoren u novac, doslovce u besjenje čovjek. Na. I to je, e, a, a kaže, a ulju i vinu ne nanesi štetu. Znači, dopušteno je sve da dira, sve da proda i jedino ulje, simbol duha svetoga, to ne možeš prodavati. A vino? A vino je krv Kristova koja veseli ljude, jer to je krv, krv mudrosti Božje i ovo je kruh mudrosti Božje, jer Krist je riječ Božja, a uh, duh sveti je duh ljubavi Božje. I e, zato su to simboli. Dakle, ne možeš ono što je Božje prodavati, ali sve ljudsko prodaj. Evo Onda ima ovaj na zelenku. Ime mu je smrt. A pratio ga je podzemni svijet, to je znači okultizam koji danas vlada čitavim svijetom i otvoreno vodi rat protiv Krista i kršćanstva. Ovo je zapravo vrijeme Krista i antikrista. Njihov, njihov rat ne u smislu da Krist se ide tu ući sad sa njime, nego u smislu te borbe u čovječanstvu gdje se razdjeljuje čovječanstvo na kristove i antikristove odnosno sotonske e, inspiracije snage i djelovanja u svijetu i oni imaju svoj cilj vršeći volju svoga oca kako isus kaže a to je smrt ljudi i čovječanstva pod lažnim obećanjem da će oni uživati poslije toga kad oni srede to čovječanstvo smanje ne znam na milijardu ljudi pa jednu sto milijuna robova imaju i još kad roboti dođu ne trebaju ništa drugo sazrelo je vrijeme, dakle jedna prijevara gdje se varaju da će oni nešto uh, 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 uživati u tome a zapravo mi um ih je žao jer Sotona mrzi čovjeka pa i onoga koji je njegov i kad bude završena ova priča o razdjeljenju ovoga na, na Boži narod i narod prokletih koji su izabrali prokletoga duha, ne da ih je neko prokleo, nego izabrali ste duha koji je proklet, koji je prognas nebesa, koji je istiran iz raja. I živjet ćete s njime njegovo prokletstvo, jel? E, e, zato je, znao sam se izgubio nit, ali dobro. Da, to, to razdjeljenje, mi sad živimo to razdjeljenje i zato se mora očitovati kako kaže sin bez zakonja, odnosno čovjek koji je odbacio sve zakone života i uvodi ono što to hoće, a to su zakoni smrti, zakoni propasti i zato je tolika agresivnost. Zato i oni koji su se predali su to, oni tako stravično završavaju kroz drogu, kroz okultizam, uništava i ko, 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 ko Marce na šofer Čajbi, samo vidiš sa svih strana propadaju ti ljudi. Krene u neka čuda, isprobava duhovni svijet, nema pojma o čemu se radi, na kraju samo vidiš ili samoubojstvo ili, ili zločini što su ih počinili. I zato je ovo mjera zločina prevršila svaku mjeru a malo je onih koji žive od dobrote i za dobrotu i u čijem srcu ima mjesta za svakog čovjeka. Neće se prenapučiti svijet. I onako mi ovdje dolazimo, umiremo, to jest prelazimo u finije nešto od zraka, a to je u duhovni svijet, onaj koji je neraspadljiv. To je ta treća faza života gdje mi stvoreni smo u vodi, u zraku, upoznajemo dobro i zlo, a u duhovnom svijetu onda ili pripadamo blaženstvu Božje ljubavi, vječne ljubavi i nebeskoga raja, ili pripadamo prokletome duhu i njegovom prokletstvu. A. I kad on dobije tamo, kad shvati da nije dobio ni jednog sveca Božjeg nego ljudski otpad, kako li će strašan biti bijes njegove taštine kad bude se iskaljivao upravo na tima koji njemu služe. I zato je meni tih ljudi žao krivo su izabrali jer ne pada mi na pamet ni ogovarati ih ni raskrinkavati ih ni e, ljutiti se na njih izabrali su propast ko juda kad je juda izabrao propast Isuse je bilo jako žao on je njemu sačuvao dostojanstvo on na posljednjoj večeri ne veli jedan e, juda će me izdati zašto jer mu čuva dostojanstvo među braćom nego jedan od vas će me izdati. I onda svi apostoli zgroženi, da nisam ja, gospodine, da nisam ja, a Juda u lice ga gleda i laže mu u lice, a da nisam ja, gospodine, a da zna da jeste. I onda Isus kaže, dobro, Juda, ovoga, što misliš čini, ti čini brzo. I ovaj ode i objesi se na kraju. Jer mu je taj njegov gospodar dao smrt, jer on drugo ne može dati. Pa evo, svaki dan čitamo razne afere i na Agrokor i tako dalje. Sve, jesu, li, jesu li to ljudi koji su onda na neki način prodali svoje ja, svoju dušu? Ne, uopće glavni akteri ovoga nisu ljudi koje mi vidimo i čujemo. Nego je to ta, kako ih Domazet Lotušo zove, okultna oligarhija. To su pripadnici tajni društva, oni zahtijevaju, sve mora biti transparentno osim onoga što oni rade i što oni imaju zanimljivo. Ako je sve transparentno, onda budite transparentni i vi. Ne, mi nećemo biti transparentni, ali vi koji ste na nišanu, vi morate biti transparentni da znam kome ću glavu skinuti. Jeli? I to je to vrijeme. Ja sam, e, ako dopustiš ovdje, višao sam samo zabilježiti par nenormalnih stvari koje se danas u svijetu događaju. Jedna tako velika promjena, a da ne velim još na kraju kad govore, ništa neće biti kao što je do sad bilo. Dakle, to je plan rušenje cijele civilizacije, ali i poredka života. Jeli? I onda sam uzeo pribilježiti, međutim, zgrozio sam se kad sam vidio šta sam sve uspio pobrojati unutra. E ovako, prva stvar, nestalo je ljepote, nestalo je dobrote, nestalo je mira, nestalo je sigurnosti nestalo je vjere nestalo je nade nestalo je pouzdanja nestalo je strpljenja nestalo je, nestalo je volje za životom nestalo je dobrih djela nestalo je vjernih brakova nestalo je obitelji kao su rogati partneri se izmjenjuju iz dana u dan nestalo je djece nestalo je radosne i zdrave mladosti pa teror vrše čak i mala djeca Nestalo je radosna djetinstva, nestalo je bratstva i sestrinstva, nestalo je vjerne rodbinske dobrote, samci idu bez ik igdje ikoga, nestalo je stoljetnih rodova, nestalo je čak i naroda, nestalo je jednodušja istinskog jedinstva, nestalo je brižnih muževa i poštenih žena, nestalo je mirne djece što slušaju svoje roditelje, e, nestalo je brige za starije, Izgone ih žive iz njihovih domova da ih smjeste u sobe za umiranje. Nestalo je srca i pameti, blud u srcu, a ludilo u glavi. Raduju se užasu i stravi. Naprastiti izdajnici Boga i čovjeka ubijaju sve pred sobom, dok na kraju ne ubiju sebe. Bez nađem su zaklonili sunce. Da raj zemaljski zamijene za crni sjaj i paklene prizore na zemlji i time se još ponose i to zovu svojim napretkom. Nestalo je ljubavi, nestalo je zdrava zraka, nestalo je zdrave hrane, nestalo je zdravog pića, nestalo je spasonosnog rada u vrtu i polju, nestalo je svake vrste izvornog sjemena, nestalo je mudrosti, nestalo je bogodanog znanja i poslanja, nestalo je e, u, e, u prave... Nestalo je prave životne pouke, nestalo je zdrave pameti, nestalo je neponovljivih ljudskih osoba. U sve glave uglavio se neosobni kolektivni um. Nestalo je čak i pojam čovjeka, sad ga zovu tip ili lik. Nestalo je e, iskrene i duboke molitve pokore i posta, pa se nitko ne popravlja nabolje. Jednom riječju nestalo je Boga u dušama, sad su gdje su bili ljudi. Među njima nestalo je Božje riječi i Božjeg imana i Božjeg vječnog svetog mira. Nestalo je Bogotražitelja, sve su oči uprte u novac. Nestalo je Božjih pravednika, nestalo je sretnih Božjih zvanja, svetih Božjih zvanja. Nestalo je revnitelja u svakome dobru, nestalo je svetaca u crkvi nestalo je sloge upastira stada gospodnje nestalo je božjih uslišanja pa se množe srdžbe mržnje psovke i prokletstva nestalo je vjernosti nestalo je čednosti nestalo je milosrđa nestalo je zdravlja i zdravih odnosa nestalo je straha božjeg nestalo je životnoga smisla nestalo je volje za životom nestalo je i blagih duša i blaženih lica Posvoda su horde programiranih ljudskih strojeva koji lažu kradu reže poput pasa i pletu zavjere oni cijeloj zemlji i čitavom u svemiru eh, oni cijeloj zemlji i čitavom svemiru svemiru jer i njega žele osvojiti žele dokazati ono što je nedokazivo da nema boga nego da su oni od njeg moćniji i veći pa sad oni nad svim i nad svemu kako hoće vedre i oblače i sad to traje na ne znam koliko stranica i ovdje A, sam previše govorio ali kad sam zbrojio nije da nema pojedinačno sve manje je toga staro je pčela umiru šume požar guta zelenilo jedna, jedna opća pošast na zemlji Suše I, poplave da ali taj čovjek taj novovjeki čovjek produkte Sotoninoga, ma ne, zna Bog da ako vi budete rasuđivali dobro i zlo, da ćete biti kao bogovi, jeli? on se drzno do te mjere da ugrozi čitav ljudski rod i sve je pretvorio u oružje protiv oni koji nisu njegovi. Sve. Od one prve batine s kojom je Kain ubio Abela, to Kainovo sjeme je naraslo sada do globalnog svijeta, jer kad se stvara globalizam u svijetu, kuda ta ideja? To nije ljudska ideja. Ko je to konkurent Bogu koji je stvorio sav svijet? Kristu koji ga je spasio? Pa Antikrist, odnosno Sotona. I to je znak Sotoninog vremena. On hoće napraviti globalni kaos i pomor cijelog čovječanstva pogledaj koliko oružja ima u podmorju u svemiru osnivaju svemirske postrojbe i vojske svemirske koja je to prepetencija u ovim filmovima ratovi zvijezda zvjezdani ratovi zvjezdane staze i ne znam kako se ne zovu čovjek bulji izvan istine u izmišljotine zla i postaje zao po tome koliko utječe recimo kultura kao oružje koliko romana se piše, ja znam kao glumac, glumac šta sam sve glumio, nikad mi to glumci ne bi živjeli što moramo igrati na sceni. Jer to mora biti šokantno, to mora biti izazovno, kako se mi šišamo, tako se na filmu, tako se šišaju ljudi. Kako oblačimo se, tako se ljudi oblače. Kako se ljubakamo i rastajemo uh, bo, na filmovima, tako je počeo raspad brakova po cijelom svijetu. Sve je to jedan te isti program. Sotonin na vrhu i njegovi operativci utjelovljeni uh, demoni u ljudskom obličju ili ti vragovi, kako se to nekad zvalo. Jel? Evo, to je to. I kad gledam dokle je stiglo to oružje. Dakle, sve što služi životu treba okrenuti protiv života i protiv čovječanstva. Mi se sada ovoga zgražamo, čitao čovječanstvo drži, e, držće od toga e, o, o ovim, kako se zove, klimatskim promjenama. Klimatskim promjenama. Čemu, čime se bavimo? Gomilama smeća u svom gradu i klimatskim promjenama. To su teme čovječe Boži. A što je s tim klimatskim promjenama? Ako se zna nije sakriveno, mislim sakriveno jest, ali uvijek curi neka rupa gdje se se doznati na što se ne smije znati, da postoji već od 67. godine geološko oružje za proizvodnju potresa, da postoji, ne znam, klimatsko oružje, gdje se aranžira klima potrebna, navodno je, u, kad je bilo onaj olimpijada u Pekingu, tamo ni jedne kaplje kiše nije palo, sve je bilo sjajno. Idealno vrijeme ostvareno za to. Poigravaju se i time, iskorištena je sva tehnika, tehnologija i znano svih vremena da služi vojnoj svrsi, to jest napadu na čovječanstvo. Jer je glavni neprijatelj čovjek i čovječanstvo, Sotoni. Jel? I zato je ovoga razvijao do te mjere, pa sam razmišljao, ma čekaj, što je to sa tim klimatskim promjenama? Kako oni znaju da će biti toliko stupnjeva za neko vrijeme? Pa mogu znati samo ako su izračunali što će raditi ti neki koji se time bave. A mi ostali koguske samo ponavljamo to, jer nema prave kritičke inteligencije. Među takozvanom današnjom inteligencijom nema nikoga koje je stao, ma čekaj, što se to zapravo zbiva nema tog pitanja nego zdravo za gotovo što god se sa vrha nevidljivog vrha svijeta servira i onda kad sam se zapitao što je s tim klimatskim promjenama onda su mi jednostavno izišle druge neke informacije što sam ih usput čuo vidio sreo gledao na, u nekim emisijama sjeverni ledeni pol ispod ima silna nalazišta neprocjenjivo vrijednih stvari i sad je otimačina za gore. Kako ćeš to iskorištavati? Pa najlakše je otopi led gore, pa ćeš doći to iskorištavati. Druga stvar, najbliža linija brodska između Kine i Amerike, Kanade i Sjedinje država je preko sjevernog ledonog pola. Kad to rastopiš, pa nema potrebe da se ide okolo. Sve to može biti, ne kažem da je sto posto tako, ali ne vara me misao koja mi takva dolazi. Znaš, i onda kad počinje ovo isto e, promjena e, najprije zaštita radnika i seljaka pa onda dignu radničku revoluciju u seljačkoj Rusiji, ona je Oktobarska revolucija šta je bila, Rusije zapravo tada ne postoji, ne, nje nema ni danas, kao države nema. Postoji Sovjetski savez, postoji Ruska federacija, ali Rusije nema. Ona je zbrisana kad je obujen car, e, njegov pretstalo nasjednik, njegova obitelj, njegova država, njegovo društvo, njegova e, civilizacija, kršćanska i kultura. To je od tada ovoga samo poligon s druge strane istih tih agentura koji zapravo rade isto. I to mi je zanimljivo rekao taj jedan čovjek, ne znam je li to uopće potrebno spominjati, kaže jesi čuo za hladni rat? Ja kažem, jesam. Pa što su te učili? Pa reko to je ono kad zamalo nije došlo do atomskog rata između Rusa i Amerikanaca, kaže, a je li, ali ti jasno da hladnog rata nije bilo. Kako nije bilo? Nije bilo. Jesi čuo za crveni telefon između Amerike i iz Vašintona i Moskve? Jesam. Pa što su razgovarali? Rekao ne znam. Eto, ti ne znaš, a oni znaju, svaki dan su imali vezu. To je sve bio dogovor takav. On uopće nije postojao. Pa onda za goli otok, što je s time? Pa je onda, e, rekao, kad se Tito rastao sa Staljinom, da, i onda on kaže, jeli, učili su te tako, jel ti jasno da se Tito nikad nije ni sekunde jedne rastao od stadjina, nego zagrebački ginekolog dr. Šilović, koji je bio u Helsinki na telefonskoj centrali, prenosio poruke, sve su imali. Dakle, servira se u javnost laž, a kojima se mi bavimo. I nekakvi ovako šokovi, mi smo stalno šokirani nečim, iznenađeni nečim, non stop je nekakva ugroza, nekakva nenormalnost, navikli smo se da svijet nije normalan i da čovjek više nije normalan. Mislim kad pogledaš zdravim ljudskim razomom, pa sve sami luđaci kreću se po svim gradovima, to nije normalno na šta ljudi liče i kako se ponašaju. Razoran je čovjek iznutra. Ušli su unutra, iskoristili su znamnost dotle da razaraju i samu jezgru ljudskog bića, igraju se genetskim inženjeringom u, u, u samoj srži čovječoj. Medicina služi kao oružje. Eno ga, Mengele je bio još kad u ono vrijeme. I zapravo se vrši jedna ista klaskalica po istoj metodi. Socijalizam se razdijelio unutar sebe na dvije stranke na nacional i internacional socijalizam. Nacional, odnosno internacional je napao sve vrijednosti koje su vladale u dotada postojećem kršćanskom svijetu, a onda su organizirali napad na internacional socijalizam, nacional socijalizmom, odnosno nacizmom, koji se bori protiv njega. I vidite da se matrica ista ponavlja. I kod nas se dogodilo, nakon Drugog svjetskog rata pojavili su se iste uniforme, iste uh, uh, linije sukoba, iste uh, retorika s jedne i s druge strane, nacionalni i internacionalno socijalistička i sad se to isto pojavljuje u Ukrajini tamo. Pa je li to sukob ono istočno, istočne zapadne ne, civilizacije? Ne, nego je cilj uništiti kršćanstvo i na vrhu toga to što je ovaj čovjek rekao, kaže, nalaze se oni koji su, ponose se time, mi smo potomci onih koji su rekli krv njegova neka padne uh, na nas i na djecu našu. Dakle, prokleli su ti ljudi sebe i svoje potomstvo, predali ih sotoni i to je taj sotonski rod ili odmetnički rod kako ga Isuse. I oni vrše volju toga gospodara. Oni su robovi tih ideja i neće se smiriti dok ne unište Krista i kršćanstvo nisu se nikad pomirili s time. Vrlo jedno zanimljivo iskustvo sam osobno imao. Jedan prijatelj moj je, jedan put kad sam došao k njemu, vidio sam dijete u ovog kinderbetu, sjedi onako, a ima gore kvrga na glavi ko šaka velika. Ko ona afriška djeta prije smrti? Ja pitam što je to bilo. Kaže, evo, otpustili u bolnici da umre, ima tumor. I ja kako sam to vidio, mene je tako obuzeo dug Boži i snažno da sam rekao, Reku, nemojte tome vjerovati. Slobodno gladite to dijete po glavi i recite, ovo je laž, ovo Bog nije stvorio, to ne prihvaćam. Na moju odgovornost učinite tako. Ja kad sam to rekao, izišao van ja sam se tresao, meni su klosti, noge drhtale podavnom jesi li lud, ljudi se spremili na smrt, a ja dajem nekakvu nadu. Cijelo djeto sam molio za to dijete i kad sam se vratio s ljetovanja, sretnem tamo na Svačićevom trgu, ide mama i vodi to dijete za ruku i da, jer da, da je, pitam što je bilo, kaže od onog dana sve je bilo bolje. I evo, samo jučer smo bili na nekoj kontroli i taj tumor se povukao na jednu točku unutra. Ne znamo je li to sjena od operacije koja je vršena ili je, ili je tumor u tome. Mene opet strah uhvatio. Pa mislim, čekaj, ako je taj Bog mogao to dijete ozdraviti do te mjere, on može i ovu točkicu maknuti i onda sam opet rekao evo na moju odgovornost neka odstupi taj koji je i tu točkicu zadržao to je bila kušnja mojoj vjeri i sutra da zovem kako je kaže evo nalazi idealni ništa nema i sad dođe taj tata i meni uh, kaže kako da ti zahvalim reko nemoj meni zahvaliti nisam ti, ti ja učinio ja sam to samo molio isusa da ti to on učini a znate kaže pa mi židovi ne vjerujemo u Isusa, pa ja sam rekao, odi u crku pa zahvali. Ne, mi ne možemo to, kaže, jer to mi ne priznajemo Isusa. Kaže, ja to ne mogu. Reko, ja, meni ne zahvaljivati jer ja to nisam napravio. A čuj, Isus ti je napravio, mi pogani vjerujemo u vašeg židova Isusa i on nama čini takve stvari. I on to nije mogao. Da bi se, da bi se čulo za nekoliko dana, kaže, malom se sve vratilo i dijete umrlo nije mogao zahvaliti za dobročinstvo. Ne osuđujem ga i ne govorim, ja, ja ga jako volim, to je jako, jako dragi čovjek, čovjek velikoga srca. He ali ja žao mi je, vidiš ti nekakvi kalupi... Kad... A zašto je dijete krivo za, za, za nevjeru oca, recimo, ne? Pa ja sam uh, uh, o tome razmišljao kad sam jedanput gledao neki dokumentarni film o ovoj kozaračkoj djeci u Jastrebarskom šta su bili, pa sam onda vidio tamo muhe na njima, goli, onakvi izgladnjeli, mala djeca ošišana. Pa sam pitao, gospodine, a što su kriva kozaračka djeca? I onda mi dolazi riječ, nisu ništa kriva, nego dužna roditeljske grijehe. Jer mi smo povezani s Bogom, naš nevidljivi čovjek, teži ka idealnom ono što je Božje. On zna što je dobrota, ljepota, mudrost, svetost, mir, pravednost, čistoća. On to teži tome. Ali u svojim udovima, kako kaže Sveti Pava, osjećam drugi zakon koji vojuje protiv onog što je Božje, te činim ono što ne bih htio. Jadan ti sam ja čovjek, ko će me osloboditi od ovog ubogog tijela? E, ali mi smo tijelom i krvlju povezani sa svojim precima. Iz očevog sjemena potječe moje tijelo, to je prva materijalna čestica moga tijela, a iz majčine krvi potječe moja krv, kad sam se rodio kad je prerezana pokovina, tad je majčina krv ostala u meni i postala moja krv. I ako su se oni predali od nekih zlod, nekom zloduhu, onda taj zloduh ima pravo na njihovo tijelo i krv i u nasjeđu kod njih u tijelu njihovoga potomstva, ne na dušu nego na tijelo i krv. I zato mi imamo tu veliku muku. Naš idealni čovjek u nama nikako da se ostvari, jer imamo napasti i nagnuća i padove u taj grijeh. Pa onda imaš negdje krao otac i djede, onda kradu i ovi. Onda ovaj bludnič i obludniče ovi. Onda ovaj se bavio magijom, bave se i djeca time ili interesiraju se za čiri, čiri buj, ne znam ovakve stvari. Naš. Evo, to je to nasjeđe koje mi nosimo. S jedne strane nas su nosili oni prije, kad smo bili male bebe, nismo mogli se ni pelene skinuti, ni naći materinu, svi su ne ni živjeti, oni su nas nosili. A u sredini mi imamo nešto snage da i mi njih nosimo, e, ovoga, jer će i nas opet na kraju života nositi u groblje, nećemo moći sami sići u grob. I tu nas je povezao baš da jedni druge ljubimo, da jedni za druge trpimo, jer prava ljubav je potrpjeti za dobro bližnjega. I to je Božja ljubav. E, Rene, kad ste čitali, jedna rečenica mi je o, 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 bukvan, ti je zanimljiva, zanimlji kad kažete stare ljude stavljamo u sobe za umiranje. Kako to razumjeti jer čovjek čovjek kroz cijeli život uči stječe iskustva i zapravo u starosti, u tim zadnjim svojim da. danima, godinama života je nekako najsnažniji, naj, ima najviše korisnih informacija, ne? Pa ja. Kako je to razumjeti da, da onda njihova djeca se na neki način odreknu svog tog bogatstva, ži, njegovih životnih iskustava svojeg svog oca ili svoje majke i, i zaista i stave tamo nekakav starački dom i, i, i prepuste samo danas mi smo stranci svojoj djeci, a djeca su stranci e, svojim roditeljima. Jer je tako ustrojen društveni, društveni odnosi. Da ti dijete najprije se ne rodi tamo gdje je začeto i gdje će živjeti, nego u bolnici i tamo onda dreći, urla njih petnaestero ili tridesetero, prepadne se svoga glasa kad ga prvi put čuje, a možeš misliti ko da je klaonica tamo, koliko, koji su to šokovi za male bebe kad ih toliko čuje. To je jedna stvar. Znači rođeni su tamo čim su došli doma. Roditelji imaju takvo radno vrijeme da, mogu, da djecu ne mogu vidjeti. Jer ujutro rano ga budiš jer moraš stići na posao, prva slika roditelja, neprijatelj koji me budi i ostavlja kod nekakve strane žene koja će me čuvati. Pa onda Ooga. radiš na poslu dolaziš s posla znam da je moj sin jedan put rekao mi smo se natjecali, svi smo bili na staklu i čekali kad će mama doći i čija će doći prva i svi smo govorili moja će mama doći prva moja prva i kad moja mama nije došla prva ja sam bio jako tužan jer je ostao sam zadnji čekati to su šokovi za djecu djete ne pozna danas roditelja po ljubavi koje se igra s njime, koje živi s njime znaš nego nas poznaju po strogosti. E, ide, moraš pisati zadaću, moraš sada leći, moraš sad jesti ovo jer je zdravo. Pa je sin pitao, zašto je sve što je zdravo, fuj, kaže. <laughs> kad je dijete bio. Ne znaju djeca. I onda ti da nekakvoj teti tamo sa svim poštovanjem, predivne su te duše i vrijedno je to pažnje, ali ne može ga ta nekakva strana žena voljeti više nego njegova majka ako ga je majka željela. A kad ga majka želi, samo onda kad želi muža. Ako se udala iz bilo kakvog interesa, evo odoše godine pa udaj se za bilo koga, ili kako mnoge majke znaju reci za crnog ciganina, to masovno mi govore da im je mater govorila, je normalno da ne, ne ide mi ništa u životu. Znači, drugim riječima, odlazi od mene vrijeme da odeš. Izbacuju te. Odlazi. Pa onda, uh, uh, jer nisu usamljene stvari, recimo, abortusi kontracepcije. To je sve rat protiv čovjeka, da ga ne bude. I postoje tri vrste abortusa. Ovo zgražaju se ljudi, zašto neko ubije o, o, živi ljudski organizam u utrobi majke? Ja kažem, imaju još dva abortusa. To je abortus tijela. postoji abortus duše, da dijete nije odraslo za zdrav društveni život. I postoji abortus duha, da dijete nisi uveo u duhovni svijet, da se zna snaći što je dobro što zlo i koga će zvati upomoć ako bude u krizi to je puno veća katastrofa ovo što me zgrozilo ovih dana što sam čuo gore taj, taj novi pogled na svijet recimo gore u švedskoj nevjerojatno na koji način vrše abortuse dadnu majci i ocu da stave tabletu u utrobu je li tamo gdje je beba i e, onda ta, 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 tableta je zapravo otrov od koje će beba umrijeti, a onda nakon par dana ta trudnica dolazi, e, ako je okasnilo, onda vrše, provociraju trudnoću da ona mrtvo dijete porodi. E, i, dakle, oni će, oni će roditeljima daju otrov da otruju svoje dijete, a bolnica će spasiti ženu od mrtvog djeteta u njoj. Pa to je, to je perverzija prvoklasna na takav način uspostaviti zdravstvo. I poslije toga tu djecu onda spaljuju i postoji jedno polje takozvani aleja sjećanja gdje taj pepe obacaju tamo. To su rituali, to su žrtve djece o, o, sotoni kao što je bilo u ona stara poganska vremena prije nego što su, su spaljivali djecu moloko i tato, no. da. Pa to cijelo vrijeme isti je duh na povijesti, nema novih duhova, isti su svi, a ima ih na tisuće. Ako je dvije tisuće duhova bilo u onome čovjeku što je bio opsjednuti i u grobovima bio i lupao se u prsa, prsa kad je Isus iz njega istirao legiju dvije tisuće zlih duhova bilo unutra ušli u svinje. A ja znam kako je jaka svinja, jer sam rođen na selu i znam kako je to, to ne možeš uhvatiti u to. Sve sam jahao što na selu ima osim svinje, to ne možeš jahati. To je rodeo i ništa šta je svinja. Znači, dvije tisuće svinja, takva sila bila u tome čovjeku. I ova je istjerao iz njega zloduha. I kad ga je istjerao, ljudi ono kraja mole Isuse daje odlazi tamo, idi negdje drugdje, nemoj nam takvu štetu raditi, jer svinje nam trebaju. Sve je organizirano za rat protiv čovjeka, na kraju ne može se od to nadočekati ni da starac umre, nego eto, humano ćemo ga preseliti, pa je organizirana eutanazija, pa je recimo Maharishi Mahesh Yogi jedan put je izjavio, vidio sam u našim novinama, jednim bilo preneseno njegovo, da je rekao kad se stvori taj novi svjetski poredak, da će tada djeca postati državno vlasništvo. Oduzima će roditelji i država će ta svjetska odlučivati tko smije rađati i tko će odgajati. To je Makarišima Heši Jogi rekao i on je bio planirao da Istra postane centar, e, njegov centar u svijetu. Evo, to je ta, znači, cijela jedna vojska, orkastrirana vojska smrti svega i svakoga na svijetu. I ovo što se vodi, ovo uopće nije rat protiv e, e, Rusa i Ukrajinaca. To je jedna velika laž što se govori tamo. Nego se radi o nečem drugom. E, najdublji korijeni evangelizacije su u, u, na evropskom etlu, kad su evangelizatori iz Male Azije prešli, dolje preko soluna krenuli, čirili metod gore, e, ne znam, Makedonija, Srbija, Mađarska, Slovačka, Češka, Poljska, je sa one strane knez Vladimir kad je i u Rusiju rekao kad je vidio Aja Sofiju takvog Boga hoću i to. Dakle, naj, naj ovoga, najdublji korijeni kršćanstva su ovdje upravo u, u tom dijelu gdje žive slavenski narodi. A začudio sam se kad sam na Wikipediji napisao Slaveni, da vidim ko su Slaveni i koliko ih ima. Nisam nikad o tom razmišljao. To je najbrojnija skupina naroda u Europi. U usporedu sa slavenima ovo su sve druge marginalne skupine, ne znam, romana, germana i kojih još drugih ima. Da. Kako se... Čusam... I, I zapravo se... Uh, je cilj Sotone uništiti tu snagu koja prebiva u tradiciji, ne više u vjeri praktičnoj, nego su običaji tih naroda, takvi da ti živiš ono što si vidio u svome domu, u svome gradu, u svojoj zavičaju, ne znam, u svojoj državi, u svome narodu. Mi imamo te svoje običaje i to je matrica našega života, to je temelj naš duhovni. Kad to izgubiš, ti si niko i ništa na svijetu. Grumiš nekog drugog, a nisi niko. Jeli? I zato se vodi rat prije svega protiv slavenskih naroda, a onda se i uz to angažiraju i germanski narodi, prije svega njemci. I ono što sam spominjao kad sam shvatio da ne može doći do svjetskog rata prije nego što se potuku Srbi i Hrvati, pa ljudi gledaju šokantno kako to misliš. Pa ako mi smo dva mala naroda, stjecajem okolnosti, jedni su primili evangelizaciju iz e, Soluna, ovi na istoku, a ovi iz Rima, jeli? Istu evangelizaciju su primili, e, i onda je ta teološka podjela crkve gdje se otimaju gdje je Krist. Krist nije ni na istoku, ni na zapadu, nego je na nebesima i čekamo njegov silazak. I vjera u njega i vjera u njegovo evanđelje. Jel? E, i budući su to dva mala kršćanska naroda. Zato mi moramo prvi ući, kad mi se međusobno potučemo, zamrzimo, činimo zločine, Duh Sveti napušta takve ljude. Jer on ne sudjeluje u takvim zločinima, a mi ispadamo najgori zlikovci na svijetu mi ne možemo ući u taj rat ako kreatori kaosa ne naprave uvjete u kojima moramo ući u rat to je ono što je franjo tuđman govorio povoljne jedinstvene povijesne prilike e te prilike stvaraju o, kreatori u ljudskom brodu. brodu. Ne možemo ratovati ako nam neko ne pomogne i kad e, katolicima stanu za leđa Njemci, a pravoslavcima Rusi, pa se Rusi i Njemci preko nas potoku, tada gori cijela Europa. E, I to je bilo u prvom svjetskom ratu, u drugom svjetskom ratu, raspad Jugoslavije je početak ovoga, no, to su bile samo vojne vježbe za ovo što se sad događa, jer je kompletno podijeljena Europa, da istočni i zapadni uh, ovi slavenski narodi prije svega se međusobno istrijebe i gurni kao i uvijek njemce digni kad treba ratovati a onda pod čizmu poslije toga da su krivi. I to je zapravo ono što ja vidim da se u svijetu događa. Ne treba im izvanski, ali moraš imati distansu da s distanse pogledaš što se to zapravo događa. Čim uđeš u bilo koji detalj, izgubio si se u toj mreži laži koje, kojima su mediji napunjeni. Jer da je u ovo vrijeme istine, ne bi bilo cenzure. Ali je to željezna cenzura danas da ne smiješ u glavi nešto misliti. Kompjutor te registrira, spomeneš jednu riječ, skida te sa interneta. Zbog jedne jedine riječi. Prema tome, gdje je ta sloboda? Da. Prema uh, danas. mi... Umis došla ovaj, u, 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 u ruke neka proročanstva vezana uz Hrvatsku, pa i neki video, neki propovjednici u zadnje vrijeme su to ovaj, naglašavali, kako je Hrvatska zemlja nade, kako će se eh, upravo u Hrvatskoj začeti neka nova inicijativa nekakvog duhovnog oporavka svijeta. Možete li to komentirati? Što pa mislite mo o tome? Moguće. Mislim, ja stvarno već koliko dugo od 1984. godine sam od kad sam doživio to čudesno ozdravljenje supruge kad su rekli 99% sigurna smrta, eno je živa i danas rodila još četvro djece i to krasne djece i ona je u dobrom stanju ono promijenio mi se sav život ja sam se onda sav bacio na to što će meni neko drugi spašavati me kad sam našao živog spasitelja koji iz groba diže mrtve, jeli. Tako da sam vidio i na hodočašćima, prvi put sam išao na onaj nek, nacionalni euharistijski kongres u Marija Bistrici 1984. godine. Tad sam i bio u onom skazanju u katedrali. Bilo je nas, koliko je bilo nas troje glumaca, Ratko Buljan, Lela Margitić i ja, i Božo Barun je kao lajk vjernik čitali smo o, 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 mene je baš zapao onaj dio o pokrštenju hrvata gdje porfirogenet piše da papa šalje legate koji će ne znam evangelizirati taj kraj i sva hrvatska plemena rado prihvaćaju evanđelje i jedino se opiru neretvljani stara hrvatska paganija tako piše u tom četlju, zapamtio sam taj dio teksta poslije kad me pitao jedan čovjek o sukobu između biskupa Mostarskoga i fratara, što ti misliš o tome? A rekao, ne mislim ništa. Pravi otac će sve učiniti da bude u miru sa sinovima i pravi sinovi će sve učiniti da bude u miru sa ocem. I onda mi je postalo jasno. Ja rekao, pazi, ti danas kad pogledaš zemlju od Hrvatske, to je slijed ravnica kojima se moglo ići. Jeli? od Panonije gore, pa kroz ove ličke poljane dolje, pa se onda onim radnicama dolje sve do doline Neretve, e tamo počinju visoke planine i ko je išao kod te siobe naprijed? Pa uvijek ide se obe naprijed, uvijek vojska ide naprijed. Dakle, znači, ratničko pleme je išlo, a logistika je išla iza toga i narod je išao iza toga. I tu je ta tvrđava, Ratnička, ratničkog plemena hrvatskog naroda, a ne možeš ti tako lako čuti e, onu riječ Isusa u Petru, Petre vrati maču koricu. Prema tome, kod dva na brvnu, budu se jedni iz druge strane, jer imaju to u sebi to nešto tako po mentalitetu. Možda nije tako, ali mi se učinilo da nešto jest tako, da je negdje u korijenu. A naravno da ovi koji instrumentiraju stvari u svoju korist, iskoristit će svaku moguću sklonost da naprave nered bilo gdje. Evo, I u čemu je nama spas? Ma ne u tome da mi dobijemo činjenice, jer s njima ne možeš ništa. Ne u tome da znaš ma, i sve što se sprema na svijetu, jer protiv toga ne možeš ništa. Nego moramo vidjeti koji duh pobjeđuje, a koji duh propada. Koji je, zlo je zavremena, a život je zauvijek jer toliko grobova otvorio sotona i nikako da zaustavi rađanje ljudskoga roda bogu još uvijek stalo nekog novog mladića novu djevojku koji će pristati biti zajedno da se začne dijete da se rodi onaj u kog se treba utjeloviti mudrost i ljubav božja jer svi stvorovi imaju svoj vlastiti život osim čovjeka Ljudski život je Boži život u čovjeku, život Božje mudrosti, zato je on stvaralaško biće i život je ljubavi, zato je on biće dobrote, gdje može uskratiti nešto sebi pa dati svome djetetu, svome prijatelju ili ne znam učiniti nekakvo dobročinstvo kao kad je bio potres u, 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 tu na Banovini pa kad je, kad sam gledao onoga, ona iz Dubrovnika ostavio obitelji sve i došao s lopotom ovdje pomoći. To kod kokoši nemaš. Kolje žena kokoš tamo e, dva metra dalje, ova druga kljuca zrnje sa strane, nje se ne tiče što ona tamo urla. Kod ljudi nije tako. Ali kad ljudi budu opsjednuti demonima, baš me briga za njih. Nek propadno i treba mu budala kad je htio takav biti. To ne govori čovjek, nego ne čovjek. Čovjeku je žao da propadne njegova ljudska narav. I cijeli smisao Kristova evanđelja, da prihvatim to, da sam stvorenje u kojem postoji Božja mudrost prebiva i Božja ljubav, dobrota, ljepota, stvaralaštvo. Pa nema nikoga među stvorenjima ko to može. Zato takav čovjek, odnosno takvo biće, može na koriste dobrobiti upravljati cijelom zemljom i činiti svako dobro. To je izbor od početka. To smo dobili u raju zemaljskom, ali zato što smo odustali od toga, utjelovile se demoni u ljude, upala sebičnost gdje niko nikoga više ne puštio, ni otac, ni majka, ni ne znam, a ovi nam režiraju sada te takozvane slobode, uvijek slobode na grijeh. Sloboda, ne znam, stranka pedofila, gdje je u Nizozemskoj, gdje je negdje tamo, je li legalizirana ili su tražili, mislim da znam da je to jedno vrijeme se o tome govorilo, Znači, imam slobodu što god hoću da radim sa svakim što hoću. Pa to je kaos, to je užas. Znači, i ova seksualizacija. Pazi, glavni problem cijelog čovječanstva modernoga je seksualna orijentacija. Pa to je orijentacija prema ludilu, kad tako kažeš. Ja sam 1991. ili 1992. godine tu gore pod sljemenom jedna časna sestra me dovela u samostan. Kaže, odi vidi, kaže, jedno biće koje je promijenilo svoj spol. Kako promijenilo, kaže? U Beogradu išli na transplantaciju i sad je pretvoren, ne znam, iz muška u žensko ili iz ženska u muško, nešto. Ja kad sam došao kod to čovjeka, ja sam se tresao ko oni što razbijaju beton na cesti. U meni je nešto se bunilo, a ne znam od čega. To je bilo ono što bi rekli podsvjesno na duhovnoj razini nekakva strašna sila je bila u njemu i to biće meni kaže. Promijenio sam spol, tek sad ne znam tko sam. Prema tome nije se usrećio, ali je jako važno da muško ne bude muško, da ljudsko sjeme ne bi slučajno pošlo pa začelo se nekako dijete, da žensko ne bude žensko koje će primiti sjeme, nositi to dok duh sveti unutra. Ljubav Božja oblikuje novo ljudsko biće, stvarati mlijeko u njoj koje će biti idealna hrana za to dijete i po njoj poučavati to dijete za jedan ispravan život gdje će znati čuvati sebe, orijentirati se u društvenoj zajednici, čuvati cijelo društvo u kojem to dijete treba biti i na kraju biće mudrosti kome ćeš mudrosti nego onome koji je Bog, koji je stvoritelj. On je mudar i stvorio je sve skupa. Dakle, i odnos s njime. I kad mi odvojimo se od Boga koji nam je dao da njegov život, život njegove mudrosti bude u nas, u nama, i život njegove ljubavi bude u nama, mi tad počinjemo osjećati krize, odnosno simptome propasti, jer Boži život je u Bogu. Ne možemo ga mi oteti pa nositi sa sobom, nego ga Bog dijeli skupa s nama. I zato je povratak Bogu povratak izvoru istinskog života. I zato je potrebno da današnji ljudi do, do, dožive katastrofe do samoubojstva da bi u zadnji čas shvatili da je sve krivo što su radili u životu, pa ajde na kraju da vidimo ovoga šta će Bog napraviti i Bog im pomogne. Tako znam jednog mladića koji je a bio rogat na, na sve to, ne smiješ mu spomenuti Boga jer je on na što to su zablude, to su bajke, to su ovo, to ono. Naljuti se kad u Božje ime spomeniš. što se ljutiš onda? De, ja sam s tim raskrstio ja ono. Kad je došao do groba, da vidiš, kaže bez krunice više ne mogu. Po njoj jedino osjećam mir. Zašto? majčinska ljubav ako je nema u ocu u pramajci u, u ženama pokraj mene ima u mariji koju je bog dao da bude majka koja će nadoknaditi sve ono što majke i pramajke nama nisu dale i to imam iskustvo gdje se gospi obratiš ako imaš problema sa ženskom linijom svoga roda tu čovjek izlazi iz muke u kojoj je bio i obrnuto, svetom Josipu, recimo, koji je po očim, koji ima puninu očinske ljubavi za čovjeka, a to znači i za sav ljudski rod, on će nadoknaditi što očevi i praočevi nisu mogli dati. I samo vidiš, ljudi koji su bili na rubu groba, propadali nevolja za nevoljom, strah ih pojao do kraja, ulaze u miran život. Milost dokazuje da duhovni svijet postoji i plodovi pokazuju o kojim se duhovima radi. Eto. Pa dobro, s obzirom na evo, te okolnosti o kojima smo pričali, ta jedna kriza koja zahvaća cijeli svijet od gospodarske, pa te ratne prije Sve je pa, pa, imali smo i, zdravstvene i, ko zna ova kretanja migranata. Ne? To kao da mijenja sliku svijeta kakav smo poznavali. Pa, kako se postaviti? Da... To je društveni inženjering. Kako se... Evo recimo, što je napravila počevši od one Pustinske oluje, pa na ovamo dalje, nije oluje, kako se zvala ona? A, bila bilo je Pustinska oluja, ne? A Pustinska oluja, da. Ako mislite na to? Ne. Da, da. Što se postiglo intervencijom u Iraku? Je li to država, jel to narod? Što je to tamo? Što se postiglo intervencijom u, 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 u Libiji? Što se na kraju postiglo intervencijom u Afganistanu kad smo gledali one jadnike tamo koji se love za krila zrakoplova da pobjegnu. Ono je bilo apokaliptični prizor, ono je užas jedan. Sila koja je to sve tamo zdrobila, ostavila terorizam kao jedino mogućeg, ostavila terorizam u Libiji, u, u Iraku, ne znam gdje sve nije, skršila ovu, kako se zove... Al-Qaida. Uh, Isil, Al-Qaida, što mislim? Pa to, pa proizveli su ih oni vladan je njihov lagan bio onda i ovi svi skupa koji su stradali u tome oni stradaju kad završe fazu svoga posla jer je i sadam Hussein bio saveznik zapada ja se sjećam da je u vjesniku pisalo da je najveći ikad sagrađeni top negdje iz nizozemske preko cijele europe prelazi i vozi se za irak to je bilo prije nego što će početi ovaj rat E, onda je bila Kuwait, istekle one ugovori, pa eto, nagovore Sadama da ih napadne, a ovima kaže, ćemo vas ako ćete potpisati ugovor i onda cijela priča se izvede tako. Tako bar vele da je bilo. E. I što se dogodilo sa cijelim arapskim proljećem takozvanim? Užas dolje se na tom terenu dogodio. Koja je zemlja u redu? Gdje je mir tamo? Dogodilo se to da dva kontinenta islamskog i arapskoga svijeta se preseljava u Europu, Baš ciljano u Evropu. One bogate zemlje ne primaju ih na svoj teren, što bi bilo logično, ali ih financiraju za dolazak u Europu. Pa samo lud čovjek može misliti ovoga da je to, da to nije nešto izrežirano da bude tako. A da ne velim, sjećam se vrlo dobro da je to vjesnik još izlazio ili nije ili večernji tamo kad je Manfred Werner odlazio sa mjesta glavnog zapovjednika NATO-a, onda je na oprostojnoj toj svojoj večeri izjavio glavnina snaga NATO-a seli iz, iz Europe u sredozemlje, jer se tamo očekuju veliki neredi i useljavanja. I ja zbunjam kakva useljavanja, to nisam nikad čuo takav pojam. Najprije, kako znaju da se očekuju tamo neredi? Pa mogu samo znati na taj način ako su planirali da neredi ne budu. A kad kaže glavnina seli iz Europe, kad ti glavninu, glavninu vrijednih stvari izvučeš iz kuće, to znači da je kuća ta pripravljena za rušenje. Jer glavnina ne napušta svoje boravište. Razumiješ? Eto, tako da kad sve ovo skupa pogledaš, E, vjerujem Bogu i nikom više, Bog me nikad nije prevario i još mi daje svjetlo onoliko koliko mi treba za preživjeti dan po dan. Evo, počinje svjetsko nogometno prvenstvo u Kataru. I evo, već neke informacije dolaze o, o čudnim nekim situacijama. Bilo govora da će biti dozvoljeno pivo prije utakmice i nakon sad su to ukinuli pa ženama se nameće obaveza da budu pokrivene glave u hotelu neće moći biti muž i žensko, muško i žensko ako nisu u braku da. Pa onda ovaj već problemi sa, sa opremom koje novinarske ekipe pokušavaju uvesti. Dakle, očito se radi o dva različita civilizacijska vrijednostna sustava koja se sad tu nalaze. Što mislite, je li to na svoje vrstno iskušenje? Kako, kako, mogu e, to je, mogu se tu dogoditi to je, neke situacije? To je, to je samo jedna, jedan od detalja istog scenarija. Ja sam negdje, kad je to bilo, kad je završio kod nas rat, Baš sam bio u, tes, u Tesinoj ulici, tamo kod mene, kod ZKM-a, i primijetio sam nešto na što nisam obraćao inače uh, pozornost. Uh, tad sam vidio, to je ljeto bilo, svi kostimi cijele povijesti si, mogli su se vidjeti u Tesinoj i Masarikove ulici. Ljudi obučeni u sve tipove odjeće kroz sva vremena ja gledam to je bilo normalno jer svašta se uvijek moderno izvlači se nešto iz ropotarnice ali kad sam ja to vidio to znači svi duhovi svih vremena povijesti su danas na sceni živo ih vidiš na cesti kako se odjevaju. E, a onda poslije isto kad sam vidio ta islamizacija europe kad su ove kako se zove, kad je u modi bilo na Europskom tlu, sve žene nose dimije, onako stilizirane, ali zna se što je to. Pa onda gore kad čujem iz Njemačke koliko, koliko, djece prelaze na islam. Baš priča jedna prijateljica, njezina susjeda ima sina, kaže, i idu zajedno u školu, on i jedan dječak isto tako, i ja vidim, moj sin počeo skidati gospine slike, bacati križeve, ne ide više, ne moli se s nama. Pa što je bilo, što je bilo, da on hoće u islam preći. I ovaj mali ga kaže preveo na to. I ja njega pitam, zašto si to učinio? Zašto si nam to učinio kad smo prijatelji? A on kaže, pa nisam ja, on je htio. Pa reko, nije htio dok ti nisi to htio. Što bi ti da ti pređeš na kršćanstvo? Što bi tvoja mama učinila? Kaže, ona bi me zaklala. Doslovce je to rekao. Prema tome, to su neki sitni detalji koji su strogo zabranjeni, o tome se ne smije znati. To da se režu glave tamo onim e, koptima, onim postrojih tamo, iziđe slika, niko, nikakva ljudska prava ne spominje. To da režu glave e, e, svećenicima po francuskoj pale, e, to ništa, o tome samo šuti. Ne smiješ govoriti pred kelskom katedralom devetsto žena i djevojaka silovano u božićnoj nosi i to nije skandal svjetskih razmjera prema tome zna se što mora biti a što ne smije biti ovo se vodi rat protiv kršćanstva ovo je vrhunac toga rata približavamo se samom zenitu kad treba doslovce goriti čitava Europa, da se prije svega kolijevka evangelizacija, a to jest Europa raskršćani do kraja. E, to je taj trenutak povijesti ili kako piše kod proroka Daniela, Isus se na to poziva kao na znak kraja vremena jer je rečeno da je za kraj vremena to što je prorok Danijel imao viđenja. Tamo kaže, Tim silama je bilo dano da pobjede narod Svevišnjega, ali nakon toga je kad izvrše taj zločin započeće sud na nebu i onda će biti predana vlast narodu Svevišnjega. Dakle, neće biti uništeno što su planirali, ali njihovo će vrijeme proći prema biblijskim proroštvima. I zato ovo je najdramatičnije vrijeme u njemu se ne organizirati u smislu sudjelovanja u ratu, jer to ide, to je voda na mlin za ovo uništenje i samouništenje. U svakom sljedećem ratu između Srba i Hrvata ginuće Srbi i Hrvati, između Rusa i Ukrajinaca ginuće Rusi i Ukrajinci. A neko će slati oružje samo da ga bude što više i čak im se omaklo da kažu do posljednjeg Ukrajinca. Šta to znači? Što to znači do posljednjeg Ukrajinca? Mi nećemo doći, ali oružja ćemo dati dok se ne, ne, ne ubijete jedni i drugi do kraja. Mislite da se može dogoditi ponovno Srba i Hrvata? E, mora se dogoditi zato što to netko izvana hoće. Stalno nas drže ko, ko o, o, razdražene pse u jednoj napajtosti. Zato je Bosna i stvorena takva. Ona je stvorena tako, pa čak se i vidi tamo sa onim ona njezina zastava puno govori sama o sebi plava boja to je znanost i kultura to je zapravo boja eu je li ona ima prerezana je mačem zlatnim u kosu i tamo je onih sedam zvijezda zlatne boje a zlatna boja u zastavama je boja vladara odnosno to je kraljevska boja, reklo bi se boja jer ima ta simbolika puno to je isto um, jedno duhovno pismo o kojima ljudi naravno ništa ne znaju, ali oni koji te farbe biraju, oni znaju što koja boja znači. Ali neću ulaziti u te stvari, jer nije potrebno samo bi velik nered napravio. Da, dobro što znači mislite da netko to upravlja da se takav sukob dogodi. kako A kako. A meni meni je, će to ić, kako meni će je to... govorio jedan čovjek koji je bio u i koji je bio duboko upoznat u tim stvarima, on je govorio, kaže Nikakve podjele nije bilo na istok i zapad, nego smo mi, jugoslavenski komunisti, normalno išli u London, u, u Washington, nabavljati opremu, razgovarati, savjetovati se s kolegama. Cijelo vrijeme smo mi imali komunikaciju. Mi smo jedna vlast. Odavno nema država na svijetu, jedna vlast je na čitavom svijetu. I svi provode istu agendu. Stvaranje novog svjetskog poredka. Da, onda je on rekao, on je bio u bolnici tu ovoj, ovoj ovdje nova bolnica, jel? Ja ga pitam, kad je ono bio rat u Bosni i Hercegovini, jesi vidio ko je došao u Bosnu? A on kaže, nisam jer sam bio u bolnici, ne znam. A ja kažem, američki generali sa crnom petokrakom zvijezdom. A on kaže, u, u Bosni se nije moglo gore dogoditi. Crna zvijezda i crna zastava. To je zvijezda i zastava vojnih industrija svijeta, kaže, oni žive od krvoprolića, dok su oni tamo, Bosna mira neće imati. Zato Bosna mora biti bure baruta koje će planuti kad zatreba. Gore kad bukne rat između istočnih Slava, Slavena i, i ovih e, zapadnih, recimo ako se uključi Poljska, Češka, Slovačka, Slovenija i Hrvatska sa zapadne strane, a gore Rusija i Srbija s donje strane, dakle da kršćani se međusobno istrijebe do kraja. Jer Kad to se dogodi, gornji napad mora će biti i ovaj dolje. Jer mora Europa gorjeti kao u prvom, kao u drugom svjetskom ratu od Baltika do Boke Kotorske. Jer to je teren gdje su slaveni, njih treba iskorijeniti, jer u njima je najdublji su korijeni evangelizacije u duhovnom smislu. A današnja crkva se umlačila, ona je postala teoretska, teološka crkva, bez poznavanja Krista po duhu svetom kako ga jedino možemo spoznati i jedino današnji kršćani u velikom broju nemaju osjećaj da je kršćanstvo duhovnost dok sve druge religije vrlo dobro znaju i iskustveno da su njihove religije duhovnosti i islam i budizam i ovoga, hinduizam i sve druge vrste, svi oni vrlo dobro znaju da je to duhovnost i da je to duhovni svijet. Jedino je kršćanima podvaljen racionalizam da se odmaknemo od duha svetoga. Mi jedinim nemamo duha svetoga. Imamo formalno štovanje Kristva. Svi smo mi kršćani, a zapravo vršimo sotoninu volju. Da toga nismo ni svjesni. I zato, a i to piše u otkrivenju grozota pustoši na svetom mjestu, jedan užas koji se ima dogoditi ovoga i unutar same crkve, jeli? Kakav užas? Aha, pa to. Kaže, kad vidite nekoga ko stoji tamo gdje ne bi smio biti, ili kako kaže prorok Daniel, kad bude dokinuta žrtva i prinos, znajte da se približilo vaše otkupljenje. Znači, to je zadnja točka. Kad bude izdaja gore, na samome vrhu i u udovima dolje, jer su te struje unutra prožele crkvu do branu, e, kad se to dogodi, onda dolazi Krist spasiti svoje. I onda se uključuje kršćanska duhovnost u ovaj boj. Do sad je samo sotonska, a kršćanstvo spava i čeka što će biti. S tim da naše oružje nije mač, nije oružje. Naše oružje je molitva, post, pokora, predati Bogu da On se bori protiv sotone i sve vojske njegove. Jer bez dopuštenja Božjega sotona ne može ništa napraviti. To je vidljivo u ovim, kako se zove, u egzercizmima vrlo jako. Ja sam često bio na njima i sudjelovao kao molitelj i vidio sam duboko kakav je to boj. Strašan. E, ali kad je Sotoni rečeno to ne, ima onaj jedan Amerikanac što je bio sotonista, pa je posvjedočio to, ne znam, nekom je pokazao od sinova, krenuo da ubije magijom nekakvu ženu, i kad je on krenuo, on je to rutinski radio. I kaže, na jedan put nisam je mogao ubiti. Onda sam, jer, a, a Sotona ga je zvao sinom, da je on njegov sin. I on je radio sve što je htio. I kad sam ga pitao, zašto, je ne može, zašto, ga ne mogu, zašto tu ženu ne mogu ubiti? A on kaže, nije nam dano. I kad je on shvatio, nije nam dano, dakle, on nije vrhovni, onda je on napustio to i doživio obraćenje. Vrlo zanimljivo to je pa ti ovako sličice no, prođu pa se onda brzo zatvara da ih ne pa, znači mislite da se programira ponovni sukob između srba i hrvata srbije i hrvatske pa ne može početi svjetski rat jer svjetski rat je uvijek na kršćanskoj europi on mora europu po pola podijeliti da je iza hrvata stanu uh, nijemci iza srba rusi i kad se potuku oni i povuku onda ove saveze ostalih zemalja europskih cijela europa gori a dotle Isil čeka, jer i njihova zastava je crna, a ne zelena. To je zanimljivo. I što će onda dalje biti? Kako bi, kako bi se stvari dalje trebalo? Pa trebali? strada će, kogod nije. Pazi, kad pljusak pada, ako si na dvorištu, sigurno ćeš pokisnuti. A ako uđeš u kuću svoga oca, može vani biti povodanj, ti ćeš biti suh. Tako je i u duhovnom svijetu. Ako staneš na stranu svoga stvoritelja, ne moraš ti njega zvati imenom ovim onim nego ti koji si me stvorio. Ja te ne vidim, on ti mene vidiš. Ja hoću biti tvoj. Ti se bori za moj život jer ja ne mogu u ovome ništa napraviti. Sigurno će ti daći Božja, doći Božja zaštita i da oko tebe sve gori, ti nećeš sagorjeti. Vrlo zanimljivo je bilo svjedočanstvo jednog pokojnog svećenika Ivana Juraka. On je bio gore u Njemačkoj pa je za vrijeme rata došao ovdje kod nas u Oborovu mu je bilo zadnje mjesto i ispričao mi je e, iskustvo kad je on bio mladi kapelan gore negdje u Podravini e, izbirao je veliki požar i kaže e, cesta je vodila sjever -jugo, onako i puhala je vatra tako da je skakala s kuće na kuću i e, palila sve redom i jedan Uh, vatrogasac koji je bio tamo, koji je bio zadrti komunista, kad su došli do te bake, do njezine kuće, a znao je da je vjernica, ona je poštovala ovoga svetog Florijana, e, onda je rekao, njezinu kuću nemojte polijevati, nek je spasi njezin Bog. I kaže, pred njezinom kućom vjetar puhne suprotno i prenese plamen na sljedeću kuću. Cijela ulica izgorila, samo njezina ostala živa, učitala. A tam je baka govorila, meni dođe na, na zornicu u podne bio snijeg velik. Ja kažem, pa bako draga, kaže, pa u zornicu je ujutro bilo. Kaže, je, snijeg je veliki, ja nisam mogla doći prije, ali Bog zna da sam ja došla. Evo, tako, ima puno tih svjedočanstava, ali ta svjedočanstva Božje pomoći su toliko ozloglašena da ljudi ne žele ni čuti da to postoje. Idu svakom vračaru, svakom alternativcu kako kažu jer mi je onaj rekao kad čuješ riječ je alternativa zapamti to je novo ime za magiju da se kršćani ne domisli znaš promijeniš ime i nije ništa nego ko ovaj humanizam mijenja košulje svaki put se drukčije zove a u srži je uvijek isti otpor protiv crkve i kršćanstva jer ovo je samo o, pola tisućljeća borbe je sad do, došlo do svoje završnice da. i dobro sad, možemo li jer kad se vidi dakle, da taj sukob gore na ukrajini zaista ne izgleda kao da ide nekom kraju nego baš suprotno kao da se tad će se povećavati povećavati pa da tu tenzije na ovim našim prostorima bivše Jugoslavije su stalno prisutne, recimo taj neki sukob Srba i Hrvata, to bi odmah zahvati u Bosni i Hercegovinu, ne znam, pa dole Crna Gora, Makedonija, ko zna koliko bi se to proširilo i to zaista onda upučuje na te neke mogućnosti da to onda se proširi na cijelu Europu, Je li to onda zapravo taj početak tih tog nekakvog finalnog, u, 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 koj, kakav bi raspred bio takvog sukoba? A, najprije cilj svakog rata je ono što se njime postigne On to su to se ne događa slučajno ništa se u ratu ne događa slučajno pomno planirano dovoljno na vrijeme pripravljeno sve što treba biti da operacija uspije je i sjećam se kad mi je ovaj jedanput rekao koji je progonio crkvu i on kaže, do početka 20. stoljeća Hrvati i Srbi bili su jedno srce i jedna duša, ali je nekim, nekima to ovoga smetalo pa su radili na zavadi. Tako je rekao. I onda se sjetim, jedan bliži rod moga jednog šukundjeda, mislim, ili njegovog oca, je bio vođa ustanka 1875. godine u Bosni i Hercegovini kad je bio ono, cijela Hercegovina, cijela Bosna. Jedan od vođa je bio i taj, e, kako se on zvao, Trivun Bundalo nekakav. E, nije meni direktna linija roda, ali je njegov otac je bio brat od jednoga iz moje linije. Jeli? I on je vodio taj ustanak, bilo je još njih, on je čak bio u toj prijelaznoj vladi, član gore u Sarajevu. I gdje se, gdje se ta sloga narušila? kad je Austriji pripala Bosna, onda su se počeli dijeliti Srbiji Hrvati na temelju katoličanstva i pravoslavlja jer su katolici htjeli da pripadne Beču Bosna a pravoslavci da pripadne Rusiji i tu je počelo to ljuljanje Ali ja sam recimo pitao u mome selu jednog čovjeka koji je imao tad negdje sto godina ili blizu sto godina, to je bilo uh, os89. godine, kad sam zadnji put bio u selu, jer nismo mi tamo već dugo. Ja njega pitam, kad je ova pravoslavna crkva u, našoj, u našem selu napravljena? O, davno. Pa kad je to davno bilo? O, još za one bune. Oni su tako govorili, to je Bosansko-Hercegovačka buna, 1875. do 1878. godine, tri godine je to trajalo. I tad su Turci otišli iz Bosne i kaže... Kad su naši, kaže, bili u Kaurima. Ja kažem, ko su ti Kauri? Pa tako su Turci zvali katolike. Pa gdje su bili i zašto su bili, kaže. Pa bilo je bogoslužje u crkvi Svetog Mihajla, u selu je crkva bila, i onda su Turci opkolili, zapalili crkvu i svi koji su bili na bogoslužju, oni su tamo izgorjeli, a ovi preostali su prebjegli u Kaure. Pa gdje su prebjegli? Pa tamo negdje kod Jasenovca. I ti katolici su ih tako lijepo primili da su tri godine živjeli zajedno i onda su ih na kraju opremili da mogu na novo zasnovati selo i sagraditi sebi crkvu. I ta crkva je dar katolika iz Jasenovca da bi za ni manje od sto godina priča o Srbima i Hrvatima u Jasenovcu ispala sasvim drugčija i s njom se manipulira na takav način. Samo da se mržnja razvija što dalje i dalje. Evo, to je ta instrumentalizacija sukoba koji su nametnuti. Kako se tome suprostaviti, kako pokušati... Ma samo Bogu dati protiv vraga. I kad Bog vragu zapovjedi, ne dira ih, sve je riješeno. A dok god se ti boriš protiv duha, duh je jači od tebe, sam ćete i, i nećeš pobjediti ništa. To je osnova duhovnog života. Onaj ko mi je dao život i kome je stvorio jedan put, može me tisuću puta iznova stvoriti. On zna kako se stvara čovjeka. Ali ako ja tražim od vraga da me spasi, jedva čeka da me uništi. I zato Isus kaže, ne opirite se zlome, nemoj isći ti u izravnu borbu sa zlim dusima. Jer nije ovo borba između jednih i drugih ljudi, jednih i drugih naroda, nego ovo je borba između duhova. Ako si Bog živ, podaj Bogu pa ćeš vidjeti da će biti spašen. Ja sam gledao ovi rodovi, neki u ovome ratu, su e, prošli kao da rata nije bilo. I u ovome ratu, i u drugom svjetskom ratu, i u prvom svjetskom ratu. A neki rodovi istrijebljeni jedva ostane poneko živ i u prvom, i u drugom, i u trećem ratu. Ovisi koji je duh u rodu. I zato potomci mogu kad vide da su nesreće, da se množe nesreće, zamoliti Boga, oprosti onima koji smo griješili, namiri štetu onima koje su oštetili, oprosti i onima koje su oštetili, pa su možda u svom jadu prokleli njega i sve njegovo ko zna do koje koljena, a nas potom ke te duše oslobodi od zlih duhova koji se koriste pravom neokajanoga grijeha, jer Sotona smije doći samo na ono što je njegovo, njegov je samo grijeh kad je grijeh priznat okajan ako ne može od tih ljudi koji su sagriješili može od nas koji smo potomci meni je žao bože što su napravili takav grijeh oprostim i ja im opraštam namiri štetu onima koje su oštetili oprosti i onima koji su nas proklinjali pa to prokletstvo onda služi đavlu da nas može progoniti dalje i nas potomke oslobodi od zlih duhova koji se koriste tim pravom i na taj način se izlazi iz uh, duhovnog ropstva svojih rodova. Okay. Jer mi nosimo breme svojih rodova, dugove svojih rodova na sebi. Zato imaš puno tih... To se meni otkrilo u mome rodu, a onda i kako imam ove i duhovne obnove i sad me ljudi zovu da molim za njih, odreda im se stvar smiruje. Evo jednog možda malog zanimljivog detaljića ne znam, ja sam to prošli put spomenuo, ali je i meni samom čudesan, kako Bog djeluje. Ja sam imao duhovnu obnovu dolje u Dubrovniku uh, i jedna gospođa je jedna gospođa je pričala jednoj mojoj prijateljici koja je dolje, kaže kad si ti bio tamo, da se dogodilo nekakvo čudo. Njezin susjed, jedan mladi čovjek je bio odlučio ubiti svoga oca zajedno s brak, bratom se do, dogovorio kupili su pušku da ubiju oca jer je dobio neku veliku ostavštinu iz amerike i to je sve stratio dao svima okolo njih osramotio i oni od te sramote ne mogu drukčije i kaže ja im kaže mene nekog čovjeka tamo kod jezuita pa odi vidi šta će ti reći i e, onda je on pričao navodno jer ja sam tamo 17 sati sam primao ljudi kad me pitao svećenik, bili ti htio nekog poslušati, rekao, ja sam došao da me podereš, došao sam raditi, a ne ovako. 17 sati sam bio u jednoj prostorici gdje sam, prostori gdje sam razgovarao sa dušama i molio za njih. I navodno da sam ja rekao tome čovjeku, kad je rekao da će ubiti oca, navodno da sam ja rekao, pa dobro, prije nego što ubiješ oca, odi uzmi pa izmoli litanije krvi Kristove. I kad je on počeo moliti Litanije krvi Kristove, njemu suze udarile na oči, ne mogu ja oca ubiti. Ide brat u reći da ne može ubiti, ide brat plače, ne mogu ja oca ubiti. Idu ocu tražiti oproštenje, ide otac plače, kaže oprostite sinovi, sve ću vratiti natrag. Evo, nisam ni svjestan što je bilo, drugi svjedoče da je tako bilo. Ali to jest moje iskustvo. A dobro, koji bi bio recept za recimo ovako jedno za jednu ovakvu apokaliptičnu zamku koja ako se radi Nema, o nekim bez... malim kako evo gledano u Srbiji tu naravno u Hrvatskoj kako kako poruči ljudima da se proba može li se nešto učiniti da taj slijed događaja se nekako preokrene e, Bogu je bio dovoljan jedan svim srcem njegov čovjek da mu dadne sav narod Bogu je bio dovoljan jedan Mojsije da hebreje izvede iz egipatskog rospta i da, im dadne zemlju kojom teče i mlijeko. Znači, ako se među nama, evo recimo ja u svome rodu, ti u svome rodu, ne znam, svako od nas u rodovima imam osjećaj da Bog danas ne priznaje narode jer narodi su na svega i svačega. Recimo kad ti kažeš hrvatski narod, ja kad sam molio, ono, Bog mi je rekao moli za hrvatske rodove, ja probam moliti, a kako se moliti sad, rekao, vjerojatno li za duše u čistilištu. Probam, ali osjećam, nije to to. Kako imam tu jednu svoju očinsku molitvu koja mi je nikla iz e, borbe za spas moga braka i obitelji, masa ljudi meni dođe i ja molim e, za njih, a to su sve odreda Hrvati, ja nemam drugih ljudi oko sebe nego njih. Jeli? Od toga najviše je Hrvatica, pa sam mislio, a zašto tolike žene, da nije napast kakva? Ne, kad ti spasiš ženu, spasio si narod svoj. Jer žena rađa, doji i odgaja. Sa žene duh prelazi na dijete. Ako je sveta, žena sveta će djeca biti i njih neće smijeti dotaknuti Sotona. Ali ako su bili razbojnici, bludnici, ubojice, kradljevci, mrzitelji Boga, onda svi džavlice pasti na tu djecu. Je. E tako je. Znači, takve ljude, kad sam išao moliti... Pa sam mislio, zašto ne, kad sam rekao i, za hrvatski narod, a u meni nikakvog odjeka, nema one milosti duha svetoga da bi mogao moliti za hrvatski narod. Pa sam mislio da sa mnom nešto nije u redu. I onda sam shvatio zašto ne narod. Baš na hrvatskom narodu sam to shvatio. Kad ti kažeš hrvatski narod, tu imaš izvornih hrvatskih rodova, linija rađanja. Ali ti imaš i oni koji su ovog, se pohrvatili, a nisu rodovi hrvatskoga naroda. Ti imaš tu ne znam, imaš Mađara, Slovaka, Čeha, Austrijanaca, Njemaca, Talijana, židova, Albanaca, ne znam koga sve nema, Srba, sva šta imaš unutra, to je mješavina raznih rodova, a Bog poštuje liniju rađanja. Jer tu je dao život i tu liniju ono država. I zato on nije zamiješanje rasa i narada da ono napraviš Gavriloviću salamu malo kokoši, malo janjeta, malo svinje, malo ne znam srne, pa sad imaš dobru salamu. E to je novi svjetski poredak. To je Gavrilovićeva salama u kojoj nema identiteta nikakvoga. Ne, cilj je uništiti sve narode, zato se cijepka gdje god bože da unutar naroda budu sukobi. I ako je cilj globalizacija, onda kakve države? To je prijevare. ćemo ti državu, bit ćeš razbojnik, pa ćete onda ko Sadama Huseina, ko ovoga, ne znam, Gaddafija ili Reza Pahlavija, recimo. Pazi, bio prijatelj Zapada, bio zvijezda Zapada i onda su mu smjestili Homeinija tamo da je prognan i otišao. Odradio je svoj dio posla i onda idemo dalje, idemo na arapsko proljeće. Evo, ako znamo da postoji dobro i zlo, a to na vlastitoj koži znamo, postoji i netko koji stoji iza dobra i iza zla. Iza dobra stoji Bog, iza zla stoji džavao. Ja sam tako prebolio koronu, gdje sam bio na 85 litara kisika dnevno. Bio sam kandidat za, o, kako se zove, respirator. Onda me ipak poštedila doktorica na kratko u jednoj sobi tamo gdje sam bio i kad sam ja shvatio da iza svakog dobra stoji Bog, a iza svakog zla stoji zli duh, odnosno Sotona, neprijatelj, jel? Ja sam rekao, gospodine, ja se odričem demona koji se nama skriva pod imenom koronavirus COVID-19, jer ja nis nisam njegov nego tvoj. Tebi predajem parnicu svoju, ti se bori protiv toga zloduha. I tada je meni počelo naglo se popravljati kad su doktori već digli ruke od mene. I ja sam izišao bez ikakvih posljedica, ni jedne posljedice nisam imao uh, ni u čemu. Da pače neke uh, kronične stvari koje su me tištile nestale su i one. Evo. Dobro al, evo možda prije kraju razgovora, ali ako je, ako je pro, proročanstvo da će se dogoditi u, u tim nekim krajnjim vremenima nekakav nekakav apokaliptična faza raspada, propasti i tako je. dalje, da bi s toga niklo neko novo sjeme, onda zapravo, ako je to sada to što se događa, onda zapravo bi moguće izbjeći neke Bog situacije. Bog želi da se svi ljudi spase. I on kaže, kogod tada kad taj bude događaj, god tada zazove ime gospodnje, bit će spašen. Ma ne traži on da mi budemo nekakvi sveci koji sve znaju, koji poznaju Bibliju, koji mole, koji poste, koji... Ne traži on trovu. On samo traži dobru volju. Samo dopuštenje. Evo, lutao sam, oprosti grijehe moje i daj mi milost da ne griješim više. Ja se oprediljujem za to. Pa sjeti se onog razbojnika tamo. Nikakvih zasluga nema. Došao čovjek do kraja, do same smrti, visi s Kristom tamo i ovoga, Ovaj lijevi govori spasi sam sebe, mrzi ga tamo, raspetoga ako si Bog, jeli? A ovaj opominje njega i kaže, zar se Boga ne bojiš ti koji s pravom visiš ovdje ko i ja? Kaže, mi s pravom smo ovdje jer smo razbojnici, a kaže, on nije učinio nikakvoga dobra. Pazi, samo je priznao istinu i okreće se Isusu i ne kaže spasi me, izbavi me iz ovoga nego kaže Isuse sjeti me se kad dođeš u kraljevstvo svoje. I na te riječi on mu veli još danas ćeš biti sa mnom u raju. Još danas. Ne treba puno. Jer su ovi iskomplicirali prilaz Kristu, ono što kaže tovare bremena ljudima koja se jedva mogu nositi, a sami ne pomiču prstom. Jer Bog traži samo dobru volju. Kao i mi od svoje djece, dosta mi je da dijete prestane činiti zlo poljubit ću ga i zaboraviti sve što je učinio. Pa ako smo mi takvi, kako neće onaj koji nas je stvorio? I za kraj, gospodine Bundalo, evo, za ovu lijepu našu domovinu, kad gledamo sve te afere, sva ta iseljavanja, te prijetnje rade, svađaju se predsjednik vlade, predsjednik države Milanović, Plenković, to, toliko toga ima ono sa svih strana onako uznemirujuće. I što, što vidite u sljedećih dvije, tri godine? K što, imate li nekakvu ono... Neku, pa, ne, ne, neku pretpostavku u kom pravcu bi se to stvari sa nama mogle događati. Pa ako strane stane na stranu đavolskog mora će propasti jer se sad go, vodi rat između vrijednosti, između vrijednosti života koje je Bog propisao i naših novih vrijednosti gdje čovjek nije čovjek, nije muško i žensko, gdje narodi ne smiju postojati nego nekakvo sivo svjetsko bratstvo krvoloka, jer tamo piše Sveti Pavao, kad budu govorili mir i sigurnost, zadesit će ih iznenada nesreća koju sigurno neće umaći. A za naše vrijeme nije bremenito pojmo mira i sigurnosti, a mira nigdje sigurnosti nigdje. Prema tome, proročko ispunjenje e, Svetog Pavla mi živimo danas, kad budu govorili mir i sigurnost. Sve stoji u Svetom pismu tamo, je ali to ne možeš otključati izvana da navratiš, pa daj ti meni u glavu. Jer gdje je Krist raspet? Na mjestu koje se hebrejski zove Golgolot, što znači lubanja. Tu, tu gdje je pamet, tu je čovjek raspeo Boga, odnosno ljubav. A što nam daje Isus? Objavljuje svoje srce, srce svoje majke, jer je čovječanstvo ostalo bez srca, ostalo je bez ljubavi. Potonulo je u sebeljublje i u perverzije svake vrste natječu se tko će biti e, zločestiji tko će biti grublji tko će biti luđi tko će biti perverzniji to je utakmica koju danas ludo čovječanstvo izgra, igra šansu imaju oni koji će stati i reći e, zdravi razum i govori da ovo nije normalno to je početak spasa Čim dođeš na taj sprag, prag, dogodit će se da će te napasti, da te napast svi zlodusi, da to slučajno kome ne kažeš, jer će otići neko drugi, ali te neće uništiti i počeće svi ovi koji su oko tebe zaluđeni odbacivati istog trena. Zašto? Jer ih Sotona nadahnjuje da te obda, odbaci. Imam jedno vrlo zanimljivo iskustvo dvojice svojih ravnatelja, jedan je poslan bio da uništi naše kazalište. Baš je sa tim zadatkom došao da otme preko naše kazališta mlade crkvi, to je bio program. I on je došao kao komunistički kadar, je došao za ravnatelja. I na svim sastancima savjeta, ja sam bio član savjeta, što god ja počnem govoriti, a on prekine sastanak da zapiše pa prekine sastanak da zapiše čekaj čekaj da to zapišem čekaj čekaj da zapišem i ja njemu dođem u, u kancelariju i kažem jel znaš ti ovoga zašto si ti da rekao sam mu čuj nemoj prekidati sastanak kupi bibliju sve ti to tamo piše <laughs> međutim kad sam mu došao reći jel znaš ti zašto si ti tako dobar čovjek a stvarno je do po ponaravi jako dobar čovjek bio kaže pa ne znam previše tvojih baba pleči, kleči pred raspetim moleći za tvoju dušu, pa te to ona ne može odvući dokle bi te htio. Kaže, imaš pravo, svi moji su bili pobožni, eto ja sam otišao na filozofski fakultet pa sam krenuo u ove vode. Čim je on to meni rekao, iza toga su ga degradirali i poslali na jedno niže mjesto, marginalno mjesto, a bio im je nada za ovo. Zašto? Jer uh, ovoga ispovjednik njihov tamo kako se zove on magijskim putem nadrišiće pravovjernost članstva i kad sotona je rekao da nije njegov odmah su ga margin marginalizirali dogodilo se to sa još jednim isto tako isto kad smo putovali na jedno mjesto on se boji zrakoplova i mene to kaže vada će tvoja molitva i mene zaštiti. reko ne boj se evo molit ću za tebe i kad smo došli tamo u neku crkvu išao i on tamo unutra u Moskvi bila pravoslavna crkva koju je obnovio Jelcin, jer su komunisti to srušili bili, pa onda on onako pijan naredio, jer je to glavno svetište Rusije bilo. Hram Krista Spasitelja, točno preko puta Kremlja, preko puta rijeke Moskve, jeli, tamo je veliko zdanje kao bazilika Svetog Antuna Padovanskog, ali gore, gornji dio nije uređen, nego je u bogoslužje bilo dolje u kripti. I oni tamo pali svijeće na dva mjesta. I pita on, zašto na dva? Rekao, ne znam. pitaću ću, pa ću tamo, jer ja sam 49. godine rođen, mi smo morali učiti ruski, tako da sam to učio, koliko sam učio, ne znam, nije godina. E, I ja pitam onu ženu, rekao, zašto na dva mjesta? Kaže, ovdje je za mrtve, a ovdje je za žive. I onda ovaj kaže, ne, ne, ja neću za mrtve, ja ću za žive. I sebi je zapalio svijeću kako je došao natrag u Zagreb, tako su i njega skinuli isto, jer su ga detektirali da nije više sotonin. Eto. To su te igre o kojima nama ne daju. Racionalizam je nama oduzeo duha. Jedino kršćani nisu duhovna bića na svijetu. Izuzev oni koji su svim srcem pa imaju iskustvo duha. Kako biste jedno kršćani su duhovno bića? Pa kršćani govoreći u, u većini. Doživljavamo kršćanstvo više po tradiciji, više po filozofiji, više na ovoj racionalnoj razini, a ne na duhovnoj. To sam ja govorio biskupima da je potpuno krivi vjeronauk što ga rade djeci, jer on informira o bitnim stvarima iz kršćanske povijesti djecu, oni to znaju, jer, ali ne formira vjernika u njima u smislu da ih dovede do iskustva milosti i mira. I kad to dijete doživi, nikad neće od te milosti i mira otići unutra. E to je cilj duhovnosti. Nažalost, da. to nije tako. Eto. Dobro, gospodine Budala, evo, hvala vam lijepo na još jednom vrlo zanimljivom gost, gostovanju i evo, misli koje su onako nadam se protresli naše gledatelje pa da se dobro zamislite o svemu što ste pričali spas postoji spasitelj postoji samo je problem zašto čovjek neće spasitelja nego sve drugo prije nego njega e to je pitanje tko je taj u meni koji mi ne da doći mome stvoritelju i spasitelju jedna mi je žena rekla ja se vas bojim Rako, zašto zašto Evo, jučer jedna mala beba, samo gleda u mene i kad me ugleda ide meni. Neće ocu, neće materi, neće ovima tamo i ovi se čude. Pa pogledaj samo na njemu, samo njemu ide. I kad dođe, upije se u mene. Znaš, kad dođe mati, onda njoj odleti normalno. I kad mene ugleda, opet ide meni. Pa zašto toliko? Pa rekao, zašto me se boriš, kažem ovo odgovoru. Kad ja, moje, moje, moja odluka životnoga, biti čovjekoljubac i bogoljubac. Ako je bog ljubav, onda ljubim ljubav da bi mogao ljubiti. Ljubav mi je na prvom mjestu. Jeli? Kaže, ne znam, ja sva drhtim pred tobom. Reko, ne drhtiš ti, nego taj u tebi koji te drži u ropstvu, on drhti jer se boji da ćeš osloboditi se, da će te izgubiti. E, taj zloduh koji je navezao se, on ti ne da da spomeneš ime Božije, da čuješ nekoga ko govori tamo. Ti može ti govoriti, ništa ne čuješ. Ti čuješ samo ono što se to na kroz svijet govori. I naravno na kraju nastradaš. Neka nam se Bog smiluje svima, svim ljudima dobre volje. Što se mene tiče, ja bih želio da ni jedna duša ne propadne i za to molim. Ali velim, kao što je digao Mojsija da mu dadne čitav narod, kao što je jednom noj dao sav ljudski rod na novo. On svakom pojedincu koji hoće biti čovjek ljubavi i mudrosti njegove, daje na dar cijelo čovječanstvo. Pa ako ne može tvoj susjed ili neko iz tvog roda ili iz tvoje obitelji, mogu ja. Evo mene, gospodine, ja sam tražio tu ljubav i Bog mi je dao tu ljubav, neodoljivu. Svi me zvali u početku brate Rajko, sad me zovu oče Rajko. Kada je jedna starica meni rekla kaže, ja tako zamišljam Boga Otca. <laughs> Ka, kažem, kako? Pa tako, ne po izgledu, nego po doživljaju. Eto. Evo, gospodin Bundalo, a, još jednom hvala lijepo na gostovanju. Pa eto, Bogu hvala, ljubavi hvala. Ljubav nije ljubljena, tako je plakao sveti Franjo. Da. Ljubav nije ljubljena. Evo, dragi prijatelji, to je bilo sve za danas, a mi nastavljamo sa traganjem za istinom za 48 sati otprilike. Vidimo se.